Tražili ste, gledajte, došao nam je doktor Vedran Miletić. Bok doktore Miletiću. Dobar dan. Uh, Vedran Miletić je znanstvenik sa sveučilišta u Rijeci. Uh, danas pričamo o znanosti, Europi, Zapadu, ratu u Ukrajini, povijesti i kamo ide ovaj suvremeni svijet. Uh, Vedran, recite meni kakav si ti znanstvenik i čim se ti baviš? Pa onako, um kad bi. To je to, je, to, je on, to je onako nezgodno jer danas znanstvenici se ne mogu svrstati ni tu ni tamo nužno. Ljudi kažu ja sad radim računarstvo. Uh, ja bavim se računarstvom dobro. Ali specifično se bavim primjenama računarstva u računalnoj kemiji gdje modeliramo atome i molekule i preprezentiramo ih u računalu i onda s njima izvodimo simulacije isto kao što bi rimac izvodio simulacije strujanja zraka oko svojeg automobila, isto kao što bi netko ko radi u Hrvatskim vodama simulirao kako će rijeke teći kad nabujaju i tako dalje. Znači, predviđamo računalom kako će se ponašati molekule i nadamo se da ćemo vidjeti nešto što nam može pomoći da bolje razumimo svijet molekule. Kako se ti odlučiš za takvo zanimanje? Gdje je tu eros? Zašto nekoga to uh, povuče? Uh, da, to je zapravo jedna duga priča i, i jedan zanimljiv splet okolnosti. Ja sam zapravo završio matematiku i informatiku, nadal sam se biti profesor matematike i informatike i onda se otvorila prilika za raditi baš na fakultetu informatike u Rijeci. Ja sam tu priliku prihvatio, iako sam sebe, kažem, prije upisa na faksi i dosta dugo vremena na fakultetu vidio kao profesora matematike u srednjoj školi, eventualno profesora informatike, i onda kad se otvorila pozicija na fakultetu, naravno to iziskuje nekako istraživanje. Zna se ko je za informatiku i računarstvo vodeći fakultet u Hrvatskoj, to je da kako fer, tako da sam odabro upisati doktorat tada na feru. Mi doktoratu, u Rijeci još nismo ni imali, danas ga imamo i danas u načelu sami školujemo svoje, svoje asistente, tako da sad je druga priča. I u feru sam se zapravo našao u telekomunikacijama i završio na simulaciji mreža, interneta, aplikacija na internetu, infrastrukture. Znači kako to sve zajedno radi kada ideš na internet, kada nešto šalješ pakete, kada učitavaš neke web stranice, zašto ne? I kako je ispalo za pravo vremenom da ne vidim budućnost u istraživanju računalnih mreža, radići na sveučilištu Rijeci gdje grupa za istraživanje računalnih mreža ne postoji za razliku od Fera, gdje je Zavod za telekomunikacije jako ekipiran, jako bogat, jako dobro radi uh -huh. ja u rijeci nisam vidio sebe, sebi takvu budućnost počeo sam tražiti gdje s moje vještine simulacije sustava kao što je internet kompleksnih sustava bi mogle biti primijenjene i ono par mjeseci kasnije nabasao na kemičare koji su bili zainteresirani za suradnju i tu je počela cijela priča uh, dajte meni reci vjeruješ ti u znanost Uh. <laughs> to je onako. Ako kažeš ne, onda si ko nekad heretik. Ja e, da. Sada, oh, je ja, to je kontroverzno pitanje postalo. Ono? Mislim, to je ono, to je kontroverzno pitanje za neke ono depopularizatore, popularizatore znanosti ovisi na koju stranu spadaš i kako ih nazivaš. Ja smatram da se u znanost ne treba vjerovati. Mislim, znanost je tu da se propituje, znanost je tu da se ponude bolje mm -hmm. bolja objašnjenja stvarnih fenomena, znanost je tu da se stalno kritizira i ima ona klasična einsteinova koja kaže sto znanstvenika smatra da ste, bili, da ste vi u krivu kad su mu bili priopćili on je rekao kao da su oni u pravu i jedan bi bio dovoljan tako da u znanosti nažalost ta, ta ideja kao vjerovanja u znanost demokratičnosti ovi se slažu oni se ne slažu mislim postoji realnosti i postoji realnost i ultimativna provjera. Znanost je vrlo nemilosrdna u tom pogledu. Znači, ljudi mogu htjeti da stvari budu na određeni način, ali ako stvarno kaže drugačije, stvarno kaže drugačije. A zašto se onda to gura kao i kao ja vjerujem u znanost, treba vjerovati u znanost, ja tisuću posto vjerujem u znanost. Ovaj. U ovim svim je rasprava, ako pratiš, pratiš naravno sve i te popularizatore i depopularizatore znanosti. Pa to je jel to, je... Jer to se im fali argumenata pa onda trpaju ono vjeruješ i ne vjeruješ ja, zapravo ja sam njih stekao njih dojam da su dosta tijekom godina postali uh, ajmo ja reći agresivni u svojem nastupu po meni bespotrebno mislim agresivnost potpuno odbija ljude i, i ono nema potrebe za njome zato što uh, a priori se smatra da ako netko sumnja u, u, u neki detalj da je onda i ravnozemljaš, da odmah sumnja i u to da su ljudi bili na mjesecu ili sumnja u to da rakete mogu... I ja sam po... malo skeptičan prema mjesecu, ali dobro, ovaj. <laughs> ne, Ti imaš apsolutno pravo na to. Mislim, i možda imaš geopolitičkih razloga zašto to, zašto to može, želiš sumnjati. Ne ulazim, znači, ono da, ne, okay. ne ulazim. Ne, znači, da ne dalje skrećemo na temu. Znači, imam osjećaj da, da, da je tu, kod pojedinaca, se razvio svoje dvrsne, onako potreba da budu u pravu iz, iz nekih vlastih razloga, a ja uvijek nastupam prema ljudima koji, koji sumnjaju u znanstvene rezultate, u, sumnjaju u štetnost ili neštetnost nekih kemijskih spojeva, sumnjaju... Znači, ono, ima jako puno stranica s teorijama za vere koje su apsolutne budalaštine, ja ću prvi to reći. Mislim, većina, brate, mili većina. Mislim, ono, velika većina, ako ne, ono, možemo reći da su skoro sve. Mislim, ja stvarno ne pratim to toliko detaljno da bi mogu... ne neko... šta, srži ti Ja isto znam, E, mora se pratiti to da se razumijemo, jer Dok. moraš znati u kakvom svijetu živiš. I oni ti krenu ovako od jedne, ajmo reći utemeljene tvrdnje, ali vidi nešto, prema nečemu sumnjičavi. Ali onda na tome izgrade takvu Totalno točno. Mislim, to je ono šibat ono, sve u, u neku zajedničku priču, to, to su ono budalaštine Totalno. i ravna zemlja i ovo. Tako da kad na kraju e, ima, imaš dojam, kad gledaš neke od tih vjerovanja u znanost i takve priče, nekad imaš dojam da Ljudi ono dosta se pretpostavljaju da svatko ko se ne slaže s njima, a vjeruje i u ravno, kažem i u ravnozemljaši i sve ostalo, ko da je svatko ko se ne slaže s njima oko, ili ne zna, zašto ne? Mislim netko ne zna oko neke teme nešto i želi naučiti, tako je. Mislim netko sumnja u, u neki rad, ja nekad sumnjam u neke radove, samo što oni nisu politički aktualni pa onda. Ne, ne, nikog ne zanima to što. Ti citata, nikog ne zanima točno tako nikog. Ja ako srušim neki rad u koji sumnjam svojim novim rezultatima, to neće biti po novinama, to je jasno. E, I onda se na neki način čak i ono, čin propitivanja smatra e, ko nekom herezom. Znači, meni, meni, to, meni je to fascinantno. Znači ja pozivam apsolutno svih koji sumnjaju u gravitaciju, neka idu dokazati da gravitacija ne funkcionira tako Skočite kako strosver, kako mi tvrdimo, neko ono nakon da prave raketu koja sama od sebe lebdi prema pre, pre, van zemljine orbite, neka lansiraju satelite uz puno manje utrošak energije, neka neka rade bilo šta. Znači, ljudi koji sumnjaju u svojstva materijala, neka naprave aute od gume, aute od plastike, mislim imamo ono, puno puno toga u što se može sumnjati. Neke od tih stvari trenutno nisu politički relevantne, ali ali u znanosti uvijek je bilo, bilo i trebalo bi biti da se poziva ljude da propituju ono što se smatra trenutno aktualnom znanstvenom tezom. Evo, znači, trenutno je aktualno famozno cijepivo, ovaj, i kad ti pogledaš te rasprave, sa koliko strasti oni dokazuju sigurnost da je to cijepivo sigurno, učinkovito, da nema nuspojava, znamo koje nuspojave se spominju, da i sad ne nabrajam, Jašno. a znaš šta? Pravo je pitanje koliki broj ljudi uopće zna šta je u tom cjepivu? Pa mislim, znanstvenici bi trebali biti upoznati s time, pogotovo ako su uže vezani u struku blisku farmaciji, blisku biotehnologiji, blisku cijepivima. Znači, znanstvenici bi ono, trebali biti upoznati s time, ali postoji stanovit broj ljudi i sa jedne i sa druge strane koji onako... Biraju stranu zato što im se ne sviđa biti lockdownan ili im se sviđa Tako da krivulja pada pa je grafič onako kako njima se sviđa ili imaju koje kakve želju da se napokon probiju samog se, sami sebe, postanu poznati i iskoriste to kao za vlastitu promociju, opet ima takvih i s jedne i s druge strane i tu onda znanost nekako padne u drugi plan. E, mislim da je, da je Domazet Lošo bio izašao s nekim videom na YouTube svojedobno i onda je bilo e, argumenata naravno protiv koji su bili znanstveno utemeljeni propitivali su njegov, njegove metode u nekim dijelovima ali jako malo ljudi može s njim raspravljati na toj razini i on se jako malo ljudi zapravo može raspravljati na znanstvenoj razini ja jesam znanstvenik nisam u njegovom užem području i ja mogu ajmo reći uz neki trud razumijeti dio onog što kaže možda dvadesetak posto ja ne mogu prosuditi je li on u pravu ili nije on u pravu i, i ono mogu gledati statistike mogu, mogu ono slušati šta on kaže mogu slušati argumente druge strane međutim takva rasprava se na neki način smatra ono, kao kontroverznom, to su teme koje kao, su... se dalje od toga. Ono bolje toga. se drža dalje od toga, on je ili a priori u pravu ili a priori u krivu, osim na tome koju se strano odabrao i tu je, kažem, to su teme koje su visoko stručne. I, i, i recimo, ono, jedna i druga strana uh, ima ljude koji nisu u tom užem području i ne mogu sa nekim, ono, objektivno s nekim autoritetom čovjeka koji se baš time eksplicite bavi, Uh, uvijek pričati o tome. Načalno, naravno, cijepiva koja se koriste 70 godina, 100 godina su provjerena, imamo podatke... Imaju spos... više koriste nego štete, recimo. Imaju tako. načalno više koriste nego štete. Vidimo da, da tih bolesti više nema, cijepljene su redovita. Tvrdnja je da je to zbog higijenskih uvjeta vrlo, vrlo, vrlo upitna. Znači, Možda malo, ali... U svakom slučaju, ne, ne, ja ne mogu stati za te tvrdnje. Ja mislim da je to zaista zbog cjepiva. A kažem, imamo cijepiva koja mogu biti proizvedena kvalitetnije, mogu biti proizvedena manje kvalitetno, ali su poznata tehnologija, e, smatramo ih da naravno da imaju nuspojava, ali da te nuspojave su dovoljno rijetke, da njihove prednosti su apsolutno e, daleko iznad njihovih potencijalnih ili stvarnih statistički relevantnih nedostataka. Tako da, to je sasvim druga priča od tehnologije koja nam je sada dostupna i koja je ono, jedna nova tehnologija koju Eto, sad se prvi put počelo primjenjivati u ovoj nekoj kriznoj situaciji, pa je, to, pa je to onda postalo tema kao da netko ko je protiv ili sumnja u tu tehnologiju, sumnja u sva cijepiva ikad. Da, to je vrlo podlo kad se to podvali jedno pod drugo. Značno, da. A mi svi skoro e, cijepili smo se svakim cijepivom koje smo u životu naišli po školi. Točno, točno. Došao si, dovelo te tamo negdje u neki dom zdravlja, Dočku. ajmo, boc, boc, u školi, koji već razred, Dočku. srednja, faks, vojska, ja mislim da sam primio sve živo što su mi davali. Čopiš. Da, ali nisi primio sve što zadnje treba, tako da si antivakser. Tako da sam antivakser ovaj Žao mi je. Vidiš, ovaj, ali to je onako, znaš šta, ovo ovaj je prijelomni trenutak u javnim raspravama o znanosti. Sad, mene zanima, hoće li se voda razbistriti ili će se dalje zamutiti? Ne znam, ne znam, to mi je jako teško prosuđivati, mislim to je ono, fanatizam rađa fanatizam, tako da to, to je često bio slučaj, nekva ono zdravija rasprava bi, bi ono oslabila fanatizam, mislim da, da ono, z... problem je što, da kažem, još jednom zdraviju raspravu ne mogu voditi ljudi koji nisu usko specijalizirani za to područje i to je, to je onda... Znači A... to da mi svi po Facebooku lupetamo ono gluposti u biti? A mislim... Uh, načulno, imamo pravo Imamo, naravno, okay. to, je, to je demokracija. Da. Uh, to je ono, to je, mi nismo stručnjaci, znači ono, uh, ne treba, ne treba izjednačavati raspravu ne stručnjaka sa raspravom ljudi koji su u užem, mislim stručnjaci, to je, to je pojam koji je postao sad ono, iznena da uh, svatko je stručnjak za sve, znači pojam... Stručnjak no, potvrdio ono, Stručnjak isti. potvrdio, mislim svaku novina nazivaju stručnjakom, tako da tu je isto, tu je isto ono, postoje pojam koji se malo, o jedna strana onako, uh, koristi kako je paše, druga strana ismijava, tako da ono imamo i tu taj pojam koji je koji je, je posad... Druga strana isto poremećena čovječe. Ono. Ah, to, je, to je ono, ima svakakvih ljudi. Na znači ima stvarno ono, kažem, jako se, jako se ono polarizira društvo i to se meni osobno jako ne sviđa. Polarizacija ono, je sve jača, a ne, ne vidim nužnu potrebu za time. Znači... Je li to bio i cilj možda? Ili je to bilo ono kao, E, kako se ono na burzi kaže, nikad ne dopustiti da dobra kriza propadne. Da, to je, ja mislim, izjava e, američkog nekog dužnostnika, e, tako da... E, ja sam sjeti... to na burzi naučio, kao nikad ne dopustiti da dobra kriza propadne još na prethodnoj krizi, onda kad aha, je bilo ovaj... Aha. Tako da, to, to, to cijelo ovaj razmišljam. Je li, znači, namjerno izazvano ili kad se već pojavilo, ha, gle, znaš, ono, lešinari se skupili da vidi svako ko može uzeti nešto za sebe. Pa svakom slučaju, znači, postoje stanoviti kapitalni interesi u, u e, promociji, e, prodaji tehnologije, znači prodaji cijepiva, postoje stanoviti kapitalni interesi, to je, to je činjenica, to čak i ljudi koji su zagovornici cjepiva cijepiva će reći da je to činjenica. A, a s druge strane, političari jako vole polarizirano društvo jer oni mogu tu sakupljati glasove. I političarima je, je ono, politička nezainteresiranost njih čini manje relevantnima, tako da, s jedne strane kapitalistički interesi, s druge strane politički interesi su savršena kombinacija. I onda, u takvoj situaciji, naravno, da kad se jednom to pokrene, jednostavno, K'o će to zaustaviti, to, to je pitanje ko će to zaustaviti, da, to je jako dobro pitanje. I hoće li se zaustaviti, jer iznena da kriza se mijenja za krizu, znači iz Covid krize u ukrajinsku krizu, sad Covid kriza naravno nije stala, Pitanje je kako će proći ova zima, jako je dobro. Pitanje je, naravno, kod nas je ljeti sezona, tu um, njemci koji imaju i dalje covid restrikcije preko ljeta, jedva dočekaju doći kod nas gdje covid restrikcija nema, tako da... Mi da ništa ne postoji, baš Pravimo se ljeti da je sve super, to je ono, naravno, ljeti Um, kad su bili izbori uh, pa se ono ljeti nije bilo ništa kovida to je ono. To se znalo to, to se, to se kako to funkcionira. Isto sad kad je turistička sezona jednostavno ono nem, nema kovida, sve je super, možemo sve otključiti. Tako da, pitanje je kako će biti ova zima. Mislim izgledalo i prošle godine da će zima biti ono vrlo blage restrikcije, možda eventualno sitno zatvaranje, Advent će biti ono lijepo sve otvoreno, pa je onda došlo, čini mi se krajem 11. Mm -hmm. mjeseca pa ono, opet lockdown i, i, i ono, sve ostale covid mjere koje su bile. Tako da, jako je upitno kako će biti zima, a kažem, već je kriza na neki način zamijenjena za krizu u Ukrajini, koja je opet došla ko naručena, gdje se opet vidi ko zagovara stranu sustava, a ko od nje odmiče se. I taj netko drugi je putinist, rusofil. Jesi li primijetio da je praktički ista podjela u populaciji nije Ni potpuno ista, da se razumijemo. Ne, nije jedan kroz jedan, naravno. Nije jedan kroz jedan. Jedan dio koronaša e, nisu otišli nužno na ovu globalističku stranu, ali, načelno gledano, tu negdje oko 10% je odbaka, otprilike. Od da, tu, tu, znači, stanovita je podudaranje oko oko te priče. Znači, stanovito je. da ono, mijenja se tema. E, ove na Twitteru se cijepio a mijenjaju za ukrajinske zastaje. Ljudi koji su u Americi možda nisu nikad znali ništa o kulturi Ukrajine, o povijesti Ukrajine. Su izna da veliki zagovornici ukrajinskog nacionalizma, ukrajinskog identiteta, ukrajinskog suvereniteta, ljudi koji, kažem, do tada nisu opće brinuli da ta država postoji i kako ima probleme, koji nisu pratili priču 2014. Su izna da ljudi koji u Ukrajinu Zanimljivo je kako je dozvoljeno biti ukrajinski suverenist, ali kako je kontrolezno biti, recimo, američki suverenist. Ili, ili, hrvatski ili hrvatski suverenist. Znači, ono, zagovarati hrvatske nacionalne interese ili američke nacionalni interese, nasuprot ono, američkih imperialnih interesa, to je stanovita kontroverza, to je ono kao, mm -hmm. to, su, to su jako ono, problematični stavovi i tako dalje, ali biti ukrajinski nacionalist nema nikakvih problema, ono, zastavi se na sve strane. Znači, mislim, u Americi je stvar došla malo dalje, pa onda ljudi koji nose američku zastavu smatraju se vrlo onako ljudima... Z zabrinjavajućih stava, kod nas nije, nije stvar toliko. Ali ljudi koji ono u Americi nose ukrajinsku zastavu, mašu njome, to je, to je, to je full ok. Ne, isto stvar, mislim, drugi na zapadu, u Njemačkoj, da ljudi mašu njemačkom zastavom. Mm, si već je. već. Pogotovo ako ona njemačka carska zastava, znamo koja je zastava zabranjena u Njemačkoj. Sad, ja mislim da je od nedavno zabranjena ona carska zastava koji mm -hmm. koju, su, su ajmo reći, patriotski nastoveni ljudi koristili umjesto one zabranjene zastave. Um, Mislim, realno, ono, mahanje zastavom u Njemačkoj je vrlo kontroverzno, ali mahanje ukrajinskom zastavom nije, ono. Znači, ljudi koji su, inače, ono, sustavi na zapadu su vrlo antiidentitarni, antipatriotski, ali, kažem, idealno, kad, kad je ukrajinski patriotizam... A pitan. zašto je to tako? Je li to, mislim, je li to onako, kako bih rekao, lažno? Pa to je, to je zapravo jako dobro pitanje. Mislim, meni se čini da, da u nekom razvoju situacije, geopolitički moguće je da će se to dozvoliti neko vrijeme dokle god to bude u skladu sa, sa imperijalnim interesima u skladu sa globalnim američkim znači interesima američke vlade gdje mi iznenada gubimo ruski plin i kupujemo skuplji američki plin što je u interesu SAD-a, budimo realni ali onda se to to se gura pod pričom o širenju demokracije o osiguravanju ukrajinskog suvereniteta i tako dalje i tako dalje. Mislim naravno tu postoje različita i druga objašnjenja, ima ljudi koji ono jednostavno vjeruju da je sloboda na zapadu jako jako dobra da to za to vrijedi uh, i ja takve ljude mogu razumjeti. Mislim oni imaju Ali takve... oni nisu baš pratili šta se zadnjih godina događa u Europi i na zapadu. Da, mislim pitanje je koja je definicija te slobode i kako oni, to, kako oni percipiraju tu slobodu. Meni se čini da je stanovito manji broj ljudi koji, koji još uvijek vjeruju da na zapadu, znači u odnosu recimo pred deseta godina, stanovito je manji broj ljudi koji se pozivaju na slobodu, sloboda, zapad jednako sloboda, svi drugi režimi su režimi, zapad je demokracija, znači to je, taj, taj broj ljudi je u padu mm -hmm. i čak i ljudi koji, koji recimo su, koji nisu se pozivali na taj način, onako sve više ispijavaju te narative i smatraju da neke druge vrijednosti su, su puno važnije a koje su, koje su zapadne vrijednosti danas e to, <gledujem> to je onako parola koja, koja mi se čini da je nažalost izgubila značenje znači tu će biti demokracija ljudska prava i sad ono demokracija znači da imaš pravo glasat Mislen... čak ni to čak ni to jer su nama ukrali ovdje nekoliko referenduma Točno... i to ne baš kontroverzni referendume, to nije čak nisu bile neke bitne teme znaš da bi ti tražio ukidanje nekih manjinskih prava ili nešto da uopće da, se zanimljiv. ne sjećam šta, šta su bile teme bez veze čovječe četiri referenduma mislim da su nam ukrali u hrvatskoj da to je to, je to što imaš pravo organizirati referendum sve dok se zakon o tome ne promijeni da to je istina i ono i nikom ništa majstor je mrknuo spalili su listiće poslije kao ovaj kao čuvali smo samo dva mjeseca ne možete vi to ni provjeriti evo uh, hvala doviđaj, idemo dalje to, to, je, to, je, to, je, zanimljivo. Mislim, bilo je on, bio onaj referendum oko, oko, uvođenja eura koji je naprosto neslavno završio. A, pitanje je, je li taj referendum, je, ja, meni je palo na pamet posle, jesu li taj referendum namjerno dali tim šarlatanima ovaj, da organiziraju Mogače. da bi propao? To je, to je moguće da mislim to, to je ono zanimljiva teorija to su teorije zavjere to su već ono ovaj. malo teorije zavira, ali kažem zanimljiva je, zanimljiva je teorija za promišljat mislim o sposobnosti pojedinih političara mislim možemo ono u do unedogled da. Ali, ali da mislim zanimljiv je, je pogled na stvari kao možeš glasovati, dobro okej, okay, i što onda kad ispadne da se na različite trikove volja naroda suzbija Čak i kad volja naroda postoji. I kad je jasna, vrlo jasna. Je vrlo jasna volja naroda, kad postoje prosvjedi i da se to na neki način ono, inhibira, suzbija. Uh, mislim, ima uvijek nekih onako incidenata, ali se onda cijeli, sve ljude koji sudjeluju u pojedinim prosvjedima proglasi da su problematični. Odmah, su našli neki nožić kod nekog tipa, ovaj, pa je odjednom cijeli prosvjed, bila drama terorizam čovječe. Bila on, bilo onih pucnjenja na Markovom trgu pa su ga osigurali i onda je bilo svi koji se protive covid mjerama su, su teroristi i tako dalje. Znači etiketiranje eh, jednog velikog dijela naroda koji, koji jednostavno nije htio biti pod lockdownom, da su ljudi koji su teroristi, antivlasti i slično. Mislim, to, to su sulude ideje, ali to je način na koji vlast učvršćuje sebe i ono, formalno i dalje demokracija postoji, formalno se dalje može glasati, samo je onda ono, pitanje pod kojim uvjetima, kada, kako i, i koliko. Jer vidjeli smo da kad je glasovanje se trebalo, dogoditi odjednom je covid -a, nije bilo. Tako da... E, znači li to, evo pitanje je kontroverzno, je li suvremeni zapad, odnosno Europa konkretno u kojoj mi živimo u krizi, i po čemu je ta kriza drugačija od prethodnih kriza? Kama ovo ide sve kriza ovisi koga se pita mislim ima ljudi koji smatraju da je ovo zapravo napredak u odnosu na ono što je bilo i ljudi koji ima ja to je to zabrinjavajuće što ljudi smatraju da je ovo napredak pa mislim i, i u doba komunizma u sovjetskom savezu postojali su ljudi koji su smatrali da je to bolje društveno uređenje tako da da li je to unatoč un... podacima unatoč jasnim indikacijama jasnim statistikama, mislim, jasnim, gledali smo kako su ljudi živjeli tamo, da nije baš bilo nužno bolje društveno uređenje. E, postojale su određene društvene skupine za koje je to društveno uređenje bilo bolje, jer su oni iznenada dobili pristup vlasti. I mogli su provoditi svoju volju i mogli su provoditi represiju i imali su prilike koje su imali. Tako da i dan danas postoji ljudi koji smatraju da je ovo bolje društveno uređenje iz bilo, iz bilo kojih motiva. Neki od njih su naprosto ono ideološki smatraju da da je to moralno bolje, neki od njih to radi iz financijskih interesa, neki to radi iz vrlo plitkih financijskih interesa i su naprosto činovnici u nekom sustavu gdje oni podižu sebe u kad kad takav sustav se mijenja u smjeru nekakvog ajmo reći, društva. Vidimo, taj, vidimo te trendove prema prema progresivnim politikama, takozvanim, gdje oni su činovnici u budućem sustavu i oni vide tu neki osobni probitak. Ali kažem, ima, ima jedan stanovi dio, meni, za mene je zapravo zanimljiv dio, ljudi koji naprosto vjeruju u to i jednostavno smatraju da je to moralno ispravno. I, I to je ono, to je ko nekakva moderna religija, ko nekakva ono, moderna zamjena za kršćanstvo, ja bih rekao. I, znaš šta, problem je što ti argumenti ne vrijede kad ti počneš neku raspravu s tim ljudima. To ti, apsolutno, ti ne možeš... Znaš šta sam ja skužio? Da je sloboda postala kontroverzno pitanje. To je deset godina. E, nismo uopće dovodili e, slobodu pojedinca u pitanje. Znaš, to, sad je postalo pitanje je li ok da se ti griješ negdje... Točno. pa, grijanje. Ne pričam, ne znam o čemu čovjek. ovo vožnji Lamborghini. Ja. ovo ili hoćeš se odvesti autom negdje, aha, pa pazi ostavio si otisak nekakav. Sve 2 otisak, točno tako. Aj pa čovječe, šta je vama? Ja. To je već implementirano u, u Njemačku, ako se ne varam. Google ti kaže koliko ćeš CO2 ostaviti kad koristiš Google karte. Tako da ono, to će doći i kod nas. Prvo je kao bilježenje, dobrovoljno si ti. Dobrovoljno, naravno. A onda malo pomalo pomalo dođe to, neće prvo se kulturno to mijenja kroz uh, različite kompanije koje se pridružuju inicijativama, a onda se to kasnije državno propiše. Tako da ono, prije si mogu kad kupnje karte aviona kliknuti ja želim platiti CO2 otisak i onda sad ja mislim da... Zapravo nisam siguran je li to sad formalno... platit ćeš, Mislim, to ali stvari idu prema tome. Tako da, uh, činjenica je da, da ono, sloboda pojedinca zapravo postaje podređena nekim moralnim načelima koja, koja tu sustav gura i sad ono, a ako ti ne slažeš s tim moralnim načelima iz inih razloga, ti možeš smatra da ona ne pašu tebi, ne pašu tvojem nekom obitelji, široj obitelji, nekoj društvenoj skupini, koji se smatra da pripadaš, recimo, ono, ljudima koji se bave snimateljstvom. Da. Zašto ne? Znači, on jednostavno smatra što i ti si nemoralan, svi vi ste nemoralni, vi ste ljudi koji su problematični, vi ste ljudi koji jednostavno su heretici tog nekog novog poretka i tu razum apsolutno ne pomaže znači govorim ono ljudi nastupaju iz nekakvog moralnog kodeksa i ti tu nekakvim argumentima ne možeš puno napraviti i jednostavno taj, taj fanatizam je meni zapravo dosta zabrinjavajuć jer, jer ono vidio sam ga ranije kod ono. ljudi koji su bili zaluđeni religijom i čovjek bi pomislio da ono to su ti isti ljudi samo su pronašli novu religiju da jednostavno to je jedna ono karakterna crta koja je samo našla nekakav novi, novi mm. sustav vrijednosti kojeg opet mogu širiti drugima i drugima ono, govoriti točno to morate raditi, tako se morate ponašati i takvi morate biti. Tako da. To mi, je, to mi je onako zanimljiva crta ličnosti. Znaš šta je tu zanimljivo? Koje se pitanje meni, meni postavlja? Kad vidiš koliku količinu iracionalnosti je sustav u stanju pustiti van i jedan ogroman broj ljudi se dobrovoljno prihvati da budu apostoli te i Primjer je Greta famoza. Mislim, baš mene briga za Gretu, ono, ne protiv nje osobno. Ja mislim da je žrtva, iskreno. Mm -hmm. Ali, pazi, ti izmisliš neko jadno dijete koje ne zna zapravo ništa o ničemu. Koje ima 16 godina. Koje nije niti zdravstveno baš najbolje. Jasno. Budimo realni. I paradiraš s njom po nekim konferencijama itd. I odjednom ogroman broj ljudi tu Gretu svaća kao neki relevantni faktor čovječe. Naš ministar se slika s njom, rukuje se s mm -hmm. njom. Oni mm -hmm. razgovaraju, trudo se slika s njom. Mm -hmm. O čemu vi pričate za Boga Miloga? Mislim, i kakvi su to onda kadrovi? Evo recimo, znači, šta nekog ministra poput našeg Ćorića, mislim da je bio Ćorić, dobro. Šta njemu treba da se on tamo slika s Gretom? Je li njemu to dobro za imidž, on mora biti dio tih trendova? Šta ona njemu kaže i šta on njoj odgovori? Da, to je zanimljivo to pitanje. Je, je, li to, pita. normalno, čović? je li to samo signaliziranje vrline? Ne, ja ne, ne, znam ne znam je li to signaliziranje vrline, ali on vjeruje u te gluposti koje je ne... Šta on može reći uopće, čovječe? Mislim, točno, koji ko točno, ko je točno, ko točno ajmo reći, izvršnu vlast ona ima. Tako je. On ima, očito, nekako. Nekakvu. Ali koji točno izvršnu vlast ona ima, da oni moraju nešto dogovarati. Tako Mislim, je. On, njeni stavovi su manje više poznati, odnosno, možemo tu diskutirati jesu li to njeni stavovi, jer su to stavovi koji su na neki način njoj dani. To je, to je predmet, naravno, diskusije. Ali što točno, to je, to je, mislim, ono, da li diskutiraju na koji način će ona uključiti Hrvatsku u svoju neku priču, mislim, da, to, da, li, ona, da li oni potpisuju neki ugovor, ali točno koje ugovore, šta je to samo simbolično, kao ja se slažem s tobom. Tako je. Mislim, to, to je zapravo... A meni to je to iracionalno. Kuži, znači, kako ti ljudi mogu biti ozbiljni, kako mogu biti, mogu glumit da su ozbiljni, a istovremeno sjedi sa autističnim djetetom od 16 godina i voditi kao neke ozbiljne rasprave. Ti si premijer ili ministar neke države, ti imaš čovječe, moraš se brinuti za stabilnost elektroenergetskog sustava. Mhm. te a tebi tu neko nestabilno dijete doslovno dolazi i kaže e, mogu bi ti ugastiti onaj plomin tamo, znaš. Da, da, da. Kakvi su to ljudi, čovječe? mislim da je tu zapravo jako bitno pokazati se da ti isto kao i Trudeau, isto kao i veliki svjetski moćnici, veliki svjetski mediji slažeš se sa politikama i to je ono um, mislim stara izreka da su Hrvati veći katolici od pape mi smo uh, u veći katolici od nekih novih mini papa koji mm -hmm. koji tu propagiraju neku novu um, ideologiju, novi moral, nov, novu priču koja je danas na neki način dominantna tako da e, za pravo čini mi se da se događa samo jedno ajmo reći svrstavanje uz ispravnu stranu povijesti, uz ispravan moralu iz ispravno ono želimo se pokazati da smo mi uz, uz te ljude iako realno to da li ćemo se mi svrstati uz ove ili one država smo od koliko niti četiri milijuna ljudi ne mijenja puno na geopolitičkoj sceni. Mi da se svrstamo ovdje ili ondje, ne možemo... Evo, Jandroković puno... veli da ne možemo biti nesvrstani u rusko-ukrajinskom sukobu, ovaj, da naprosto to ne dolazi u obzir. Ne, ne, ne mi, mi, moramo, mi moramo u svakom sukobu birati stranu. Mi nikad ne možemo biti za sebe. Mislim, mi ima onaj uh, mim, mislim da su ga napravili uh, antihrvatski nastrojeni ljudi, gdje ono Hrvati kroz povijest, pa Mađarska pa e, o, Austrija, pa onda Njemačka, pa onda... Nečel... Ali jesu li to Hrvati ili hrvatske političke elite? Hrvatske političke elite, ja bih rekao. Ja kad gledam, znaš šta, konkretno recimo ovaj rat u Ukrajini, ja kad gledam među narodom, nema baš puno nekih proukrajinskih sentimenta, osim humanitarne karaktera. Naravno, naravno. Ono, u smislu treba pomoći izbjeglicama, ovo, ono. Ali većina uh, narativa je ne bi se mi trebali miješati tamo, nemojmo mi u prvi red to nije naš rat, neko oni ratu ima, NATO ima, Evropska unija, neki radi što hoće, držimo se mi po strani. A ovi organiziraju tu sami dolazi Nancy Pelosi ovaj, u Zagrebi. Dolazi Zelenski putem video veze. Dola... Ve... ja sam se pitao kada će se nam obratiti, ali evo, dobro. <laughs> Eto, dogodilo se, dogodilo se, vrtiš mi ono svoju zelenu majicu u koga svi znaju, naravno. To je ono, to je ipak ono... Kažem, k'o je, da je valjda nekad neki kardinal se obraćao, znači, Nešto, to su ono, slična ikonografija, samo je ono promijenjen sustav. Posjetilo jer... me na taj film uh, Equilibrium, ako si ga gledao, da, kad se onaj pravi, ne znam je li se veliki brati tamo zove, kad se onaj na velikom ekranu obraća. Obraća ljudima, da, da. Je. Hvoriko, Mislim, dobro, ok, vidim da očito ista psihologija djeluje na ljude. Ista psihologija djeluje, ono je kao bio upozorenje kako će stvari izgledati, ali na kraju spada da da ono, to se i događa. i da je i... proročanstvo više. Proročanstvo. Ovaj, ja. Mislim, pitanje je koliko će se ljudi pojaviti na tome, vjerojatno elita hoće, mm. a onda pitanje je koliko će se iz naroda. Međutim, elita i narod, svaki narod mora imati elitu, to je jasno i, i meni i tebi, to je. Znači, nikad u povizu, nismo mi um, nismo mi bili bez nekakve elite. Sad, da li ta elita uh, se tebi sviđa ili se ne sviđa u datom trenutku, to je, to je nešto što ono uvijek je pitanje koje ti kao čovjek iz naroda možeš komentirati da li se ti s njima slažeš ili se ne slažeš i tu je jako često mišljenje eliti i mišljenje naroda se razilaze i, i onda ono elita se svrstava uz on, one interese globalno koji, koje smatra će dugoročno donijeti svojem boljitku makar na uštrb naroda mislim često su nekad u doba monarhije kraljevi imali dogovorene brakove među sobom, među svojom djecom, koji možda jesu, možda nisu bili u interesu naroda, ali su u slučaju bili u interesu kralja. I čak nekad nisu bili u interesu vlasnika zemlje, odnosno feudalaca, ali ono, to je kralje nekad imao dovoljno moći da to provede i onda je to proveo i imali su zajednička kraljeca, imali su savezništva, imali su... Znači, vodili su neku svoju politiku koja, ono, narod se tu uglavnom nije puno pitalo. Ko je onda suveren u nekoj zemlji, kako bi se reklo? je li to elita ili je narod? Znači, Ustav kaže, znači sam, vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. A onda vidiš da se rade stvari koje su potpuno protivne interesima naroda, a elita i gura. Čija je to elita? Je li ta elita onda lojalna nama, građanima, koji smo suvereni u ovoj zemlji, ili je lojalna nekome drugom? I kome je lojalna? Ako pričamo u hrvatskoj eliti konkretno. Pa u konkretnom slučaju vidimo jako svrstavanje uz pro EU stranu i donekle uz proameričku stranu geopolitički i uz pro EU stranu ideološki ajmo reći lokalno-evropski. Tako da mi za pravo nekih drugačijih političkih opcija, čak i ovi suverenisti su relativno marginalni. Domovinski pokret je pitanje šta će biti na nekom budućim izborima, to je opet ono stvar koja je uspjela zbog Miroslava Škori i njegove pjevačke karijere, ljudi nažalost glasaju za celebrity, vjerojatno da se Džiboni kandidira, onda bi ljudi glasali za Džiboni, a da se Toni Citinski kandidira, onda bi glasali za njega, nije, nije to neko ideološko glasovanje. Tako da a, vidimo to svrstavanje uz određene ono, globalne trendove gdje mi kao država koja je na periferiji želimo biti u skladu sa trendovima želimo biti moderni želimo biti A šta ćemo tamo zašto bi morali biti moderni jednostavno ono želimo biti dio ekipe koja se smatra sebe važnom na, na svjetskoj sceni koja se smatra da piše povijest koja se smatra da... Uh... ali kakva je to ekipa Znaš šta, to, je, to je pitanje koje se meni najveće ok je li, ovaj, je li zapad bolji dio svijeta ili nije neki dan je Josef burel rekao da je europa vrt a oko njega je džungla i da ta džungla želi napasti taj vrt. Je li Europa vrt. Ova današnja Europa, govorimo o ovome što sada Evropska unija konkretno, sa ovom političkom nomenklaturom, sa tim ljudima koji nas vode nekamo. Ja mislim da je taj način razmišljanja vrlo opasan. Zato što se ljudi, ljudi koji, koji guraju priču o zapadu kao bastionu slobode i, i, i ono najboljem mjestu. Znači, po naše, meni se to osobno ne sviđa iz nekih, ono, ajmo reći, imperijalnih po, ono, razmišljanja, imperijalnih poziva kao mi smo najbolji, imamo najbolji sustav vrijednosti, želimo ga nametnuti svima. Znači, to, ja se ja s time ne mislim Je li to kulturna hegemonija? Neka, neka, neka kulturna hegemonija. Ja, ja, meni se taj način razmišljanja ne sviđa. Ja apsolutno ja smatram da naprosto svijet je veliko mjesto i postoje različiti ljudi i različiti društveni sustavi koji im pašu. Ima ja mjesta za sve? Ja, to imam, ja mislim da ima mjesta za nekakav pluralizam. I, I, tu bi ono, opet, vratio se na ono, ono, kršćanske vrijednosti koje, ako ti smatraš da nisu najbolje na svijetu, ti si naravno heretik. Isto tako i ove liberalne vrijednosti, ako ti smatraš da nisu najbolje za sve u svakom trenutku, ti si heretik takvog sustava. Ja tu, apsolutno, ono, Mislim da postoji prostori za drugačije društveno rjeđenje, ali na stranu to, znači to je ono, naprosto smatraš da neko drugi ima pravo organizirati sebe kako želi. E, problem je o tome što ljudi na Zapadu jako često imaju dojam da kad bi ljudi u Kini mogli, oni bi srušili komunističku partiju. A to, ja ne vidim taj dojam. Ja sa Kinezima ja. koje sam upoznao na Zapadu nisam, mislim kad se ja razgovaram s njima, oni nemaju ništa protiv komunističke partije. Njima se ta vlast sviđa. Znači... I to čak i nije prava komunistička partija oni imaju kapitalistički sistem samo što imaju oni su transformirali staru carsku administraciju sa svojim tradicijama u komunističku partiju kao jednu stabilnu organizaciju stabilna organizacija ića. koja regrutira ljude i sad ono čak i statističkih podataka koliko ljudi koji nisu iz obitelji koji su bili ranije u komunističkoj partiji sada figurira u vlasti znači imaju neku ono meritokratsko biranje budućih kadrova što je recimo obično kritika komunističkih sustava da biraju po, je. Po, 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 ono partijskim vezama. Jer Kini On... očito ide, dakle ima meritokracije. Da, ali kažem, čak i da im ne ide. Ja dođem i, i kinezi koji sam upoznan na zapadu su u principu bili, to je ono, legitimna vlast u Kini. I ono, zašto bi je rušili? Znači, vlast da, ustavira, rušili? Kina se razvija, imamo ono, vidimo da je budućnost sve bolja. I vidimo da ono, radimo jeftine stvari za zapad, ali sve smo više autarkijski nastrojeni, sve više toga možemo proizvoditi sami, je, sve više know-howa imamo. I osim toga ono što treba znati, u Kini uh, zbog specifičnih geopolitičkih stvari, iako oni nemaju nužno tvornice za sve i nemaju nužno know-how za sve, američki patenti ne vrijede. Ko što američki patenti ne vrijede u Rusiji. Znači, to su ipak ono dva relativno autonomna područja od američkog uh, utjecaja. Recimo, mi u Hrvatskoj ne možemo kršiti patente koji vrijede u Americi. Um, patente koji vrede u EU uniji, jer imamo koje kakve trgovinske ugovore, i ti, kad bi recimo htio proizvoditi ovdje mikroprocesore, kad bi čak imao i tvornicu, mora bi sakupiti stanovite licence koje, ono, ti zahtijeva proizvodnja tih mikroprocesora. Rusi to ne mogu jer nemaju tehnologiju, ali kinezi i već načelno imaju neke tehnologije, imaju i know-how i pitanje je vremena kad će imati vlastitu proizvodnju svega toga i kad će nastaviti to dalje razvijati, donekle neovisno o, o američkim tvornicama i tvornicama koji su iz zemalja koje su u Savezničke Americi, tako da... A znaš šta, sorry što te prekidam. Sad je neki dan bila priča da će Amerikanci zabraniti izvoz svojih čipova u Kinu i da je to najveći udar na kinesku ekonomiju ikada, jer upravo to da samo par kompanija praktički u Americi i na Tajvanu, čini mi se i u Koreji, proizvode čipove Bez kojih naravno nijedno gospodarstvo ne može jer su čipovi svugdje, čipovi su ugli, koji su kamerama, automabili. u automobili, u vojsci, u se apsolutno sve puno čipova. I postoji ta teorija da kinezi nisu u stanju napraviti čipove koji su, možda ne ovi bazični, bazične sigurno mogu nekakve, ali sad tu postoji nekoliko različitih. Aktualna tehnologija. Jesu li oni u stanju napraviti te čipove? Mislim, meni to je malo ne zvuči da, da, da drži vodu kuži. Kinezi su jako dobri u kupiranju stvari. I sad Zašto je... oni ne bi mogli kopirati ako patenti ne vrijede? On uzme čip. Što su oni glupi da ne mogu... A, jedino ako Zapad im može na neki način izvući stručnjak iz koji rade u Kini. Znači jedino ako to se može napraviti. Ako ima način da motivira ljude da, da izađu iz tih kompanija. Bila je priča koja ne znam je li potvrđena. Da je Biden zaprijetio ukidanjem američkog građanskog statusa radnicima američkima u Kini. Znači voditeljima, menadžerima mm -hmm. tvrtki koje rade u Kini na kraju su velik dio njih se vratili iz, u Ameriku i nakon toga ono Kinezi više ne mogu ništa proizvoditi. Vrijeme će pokazati je li to istina. Mislim, to je ono, netko je na Twitteru objavio nešto. Znači, vrijeme će pokazati je li to istina. Nažalost, u, u, svijetu gdje imamo, gdje imamo, multipolarne geopolitičke interese, jako je teško saznati istinu. Jer jako puno slušamo navijačkog novinarstva. I laži, laži, znači, kolika količina, laži čovječe. Mislim, to je ono, to je, to je strašno, jako je teško znati situaciju na terenu. A ako slušamo o u Iranu, a, sa strane znači, anti-američke, ništa se ne događa. A ako slušamo o u Iranu, vlast pada za pet dana. I sad ono... Slušam, 30 godina kako pada vlast u Iranu. Vlada vlast u Iranu. Putin samo što nije pao već koliko, devet mjeseci. Putin samo što oligarsi. Nije... Neki poznati liberali su najavljivali će oligarsi skinuti Putin. Ja sam mislim, pa vi nemate pojma o Rusiji. Kakvi oligarsi? Mislim, ono... <laughs> Vlast drži oligarhe, čovječe. Ono... Znači da, oni hoće skinuti Putina, oni bi ga skinuli sutra. Ali on očito je sa ovima koji su... Oni je dio piramide i oni su dio piramide. Oni su dio piramide i oni je pojedine oligarhe šutnuo van i onda ono, ljudi kao, da, da, Putin vlada oligarsima. <laughs> Ajmo biti iskreni. Znači on to što nekog oligarha u nekom trenutku odseli na zapad ili odseli dva metra pod zemlju, ne znači da on može se posvađati sa svima njima. Mislim, ipak, ono... To je partnerstvo. To da. je neko partnerstvo u kojima obje strane moraju biti zadovoljne, svatko mora nešto dobiti. I naravno, jedan od njih ili dva od njih ili pet od njih u datom trenutku možda neki drugi oligarh zapravo bude u opoziciji da mu je interesantno uzeti biznis od ovog oligarha koji završi kroz prozor od bolnice ili kako već se u datom trenutku dogodi mislim se jest da, da se u rusiji stvari rješavaju na taj način na zapadu se lomu stvari rješavaju difamacijski gdje netko bude izvučen po medijima pa onda ono krene difamacijska kampanja on ne valja on je ovo on je na fotki za srednju školu napravio to i to, on je na nekom partiju pred 40 godina mm -hmm. napravio to i to, znači malo je drugačija taktika, ali u principu se ljude i na zapadu... Bez, po, bez sudske presude se nekoga eliminira iz političkog iz života. Iz političkog to života je, je, i nekad iz ekonomskog života, se, znači to, to, su, to su činjenice, to naprosto se radi i tu i tamo. Tako da ono, postojeća hijerarhija postoji tu i tamo, kod nas to naravno zovu poduzetnici, kapitalisti, vlasnici firmi, tamo se to zove oligarsi, Uh, u kini se zovu valjda tajkuni tako da ono govorimo ono o nekim ljudima koji podržavaju sustav koji postoji koji imaju stanovite ekonomske interese koji onda uh, su u skladu sa interesima vlasti i ta sprega funkcionira i kažem onda pojedinci koji tu završe sa, sa kraćim štapom onda završe kako završe ali to je, to je takav nemojmo li mi onda uh, u famoznoj eu više slobode nego ljudi u rusiji ili kini govorimo o pojedincima znači meni i tebi da govorimo o što mislimo bez sankcija. Dobro. Znači, a ne pričam sad o govoru mržnje onom da treba ljude trpati u logore, nego ono govorimo o političkim idejama i o tome što se događa oko nas. Da činimo što hoćemo da vršimo poslovne, znanstvene i druge poduhvate. U načelu, mi na zapadu moramo e, govoriti ono što je u skladu sa dominantnom religijom. To znači zanimljiva je ta paradoksalna je donesla ta situacija. Mi možemo govoriti što god hoćemo protiv vlasti stranke, e, protiv bilo kojeg pojedinca u toj stranci, nema nikakvih problema. Ali mi ne smijemo govoriti previše protiv ovih dominantnih narativa, protiv ovih politika koje postoje, naravno, ko će ih provesti je proizvoljno, dok je u Rusiji i Kini zabranjeno govoriti protiv partije, odnosno u Rusiji protiv vlasti. Protiv čoveka, ovo je. Protiv vlasti, ali ideološki možeš pričati šta god hoćeš, dok li god smatraš da je ova vlast najbolja moguća koja postoji. Znači, tako da je sustav je tu zapravo različit na način da tamo, mislim i tamo i tu, postoje stvari koje su zabranjene za reći i koje su ono, ili kontroverzne, ajmo ne reći zabranjene, mogu biti eksplicitno negdje zabranjene, negdje ne, ali ja reći, reč kontroverza, su, nisu, nisu nužno ugodne, ali e, drugačiji je način na koji se, koji se ta represija provodi. O kojim stvarima mi danas, koji su stvari dio te religije danas, recimo na Zapadu, Europsku uniji i Hrvatskoj, u kojima se ne smije govoriti, ne smije se kritički govoriti i koje nas mogu koštati... E, karijere, mislim karijere, ne mora to nužno biti karijera, da te eliminira iz političkog života ako počneš čačkati po tome. Šta su sve te krave? Osim Grete malo prije. Osim spomenut. Grete, naravno. I... Zelena politika je jedna od njih. Mislim, ideja da, da... Ideja progresa, prije svega. Znači, ideja da mi napredujemo. Znači, to, to je nešto što ako kreneš propitivati, odmah si, odmah si sumnjiv. E sad, ono, možeš propitivati u bilo kojem segmentu tu ideju progresa možeš propitivati i onda ono tu ovisno o ono tome koliko duboko kopaš po, po ideji progresa možeš možeš biti sumnji zbog ovog sumnji zbog onog etiketiran kao ova ili ona etiketa zlog čovjeka mm -hmm. I, i tu na kraju krajeva ono u principu ne, ne smiješ propitivati da, da to da je društvo jako otvoreno da su svi da svi mogu dobrodoći da svi mogu ovdje doći zagovarati svoje interese zagovarati što im se hoće znači ono a, ti se nađeš u poziciji da jako je teško govoriti protiv ikoje od politika jer ono što je aktualna politika je napredak a ako si ti protiv napretka ti si protiv bilo čega od ovoga ti si protiv napretka i to je to je znači, neke od tih politika prije deset godina recimo uopće nisu postojale u smislu primjeri migracije na primjer prije Dobre. deset godina se smatralo da je imigracija postoji u nekim umjerenim brojkama, znaš, neko aplicira za neku vizu, ovo ono, ok, da. neki stručnjak ode se školovati, negdje može se neko oženi, bla, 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 znaš kako to već ide. I odjednom u jednom trenutku je postalo normalno imati ilegalnu masovnu imigraciju i to su praktički sve elite prešutno ili otvoreno podržali. Bilo je kontroverzno priča preti toga. Pazi, u jednom trenutku, mislim u jednom trenutku, u dve, tri godine možda. Točno, on, točno. Je posto... Od migracijske krize 2015. to je manje tak, više to je bila, to tako je. A, znači, ti si i prije imao imigrante i po Evropi i sudnje. Točno, sludije, itd, Znači, ljudi su dolazili na razne načine. Većina je dolazila legalno preko nekih ambasada, neke viza, zelovi karata. Točno. Međutim, nije postojala podrška s politički s najvišeg vrha da je normalna, ilegalna i masovna imigracija. I ti moraš dočekati baš svakoga dobrodošlicom. Točno tako. Znači, to je, to je novi moment. I tu je ne zapravo... Ne je to bilo opet... nadrealno kad se to dogodilo, potpuno... E, mislim, nadrealno ili ne, to je, to je opet ono sprega... Odnosno, iracionalno, kako bi rekao, da. Mislim, to je, to je, to je jednostavno dio tog morala. Ovaj svijet napreduje, e, naš moral je najbolji moral. E, naš moral je da je sve otvoreno prema svima, svi mogu doći ovdje, svi mogu... Ovo je najbolji sustav i ono, naravno da svi žele doći ovdje i ima mjesto za svih. Sad, to možemo faktualno raspravljati, ne raspravljati, vidimo da energetski stojimo kako stojimo i pitanje je koliko su nam zaista kapaciteti što se tiče broja kuća, grijanja kuća, zimi i tako da je to će ova zima pokazati tekako. Ali ono što je drugo činjenica, postoje stanoviti i kapitalistički i politički interesi za masovnu migraciju. Znači, masovna migracija, u principu, imigranti glasuju blokovski, za postojeće političke opcije ili političke opcije koje dozvoljaju da postoji daljna masovna migracija, tako da oni su vrlo lojalni glasači, za razliku od uh, Hrvata koji mogu se preokrenuti, pa glasa za domovinski pokret, pa glasa sutra za nekog novog zvijezdu koji dođe, netko se kandidira i onda ono, jako im lijepo, Toni Cetinski se, se kandidirao, Džiboni se kandidirao, mislim, ne želim zvučati kao netko ih nagovara da se kandidiraju. Znači ono, <laughs> ono, domaći su prevrtljivi i možda sutra nećete glasati za HDZ, o, migranti u principu glasaju blokovski i, i ono, vrlo su lojalni glasači. A sa strane kapitala, voljni su raditi za manje nego, nego domicilno stanovništvo. I tu uh, su jako, jako uh, dobra radna snaga, jer uvijek im se može prijeti deportacijom. Ako se žale na radne uvjete, ako se žale na da im se ne sviđa kako je ovdje, pa čuju, prijatelji, odi ti nazad. Ako ti se tu ne sviđa, ako ti tu nije dobro, imaš gdje možeš otići i u principu ljudi prihvate da je stanje takvo kako je i onda još krive domicilno stanovništvo za stanje kako je. Iako često prosječni domicilni stanovnik kao, recimo, ti ili ja, nema nikakve veze s kapitalistima koji te migrante zapošljavaju. A, ko su u Hrvatskoj ti ljudi koji to zagovaraju? Ti kapitalisti? Pa vidimo da zapravo vlast u kojoj HDZ je dio vladajuće koalicije otvara vrata i legalnoj i ilegalnoj mm. imigraciji, donosi zakone koji ne sprječavaju ni legalnu mm. ni ilegalnu imigraciju i zapravo povećava se i stanovito i broj legalne i ilegalne imigracije. E, si primijetio da su sindikati sve to odšutjeli? Znači, imamo onu dvojicu sindikatlija koji, od kad znam za sebe, znam i za njih. E, svaki put reče da je košarica poskupjela sa 200 na 205 kuna, ovaj, a ovdje im je promaklo da je neko dao tisuća radnih dozvola e, Nepalcima. Karikiram, ne znam jesu li Nepalci, nije niti bitno. Ovaj, niko od njih nije postavio pitanje, dobro, a koliko ste ljudi plaćeni? Jer su plaćeni barem prosječnu hrvatsku plaću, pa da barem ne ruše cijenu rada. Da, to je Ništa, to što... ni onaj sever, ni onaj drugi, ono... Ne, ne, to je, to je ko osim je gdje zvoni, u to neću dirat, njima je to... Prekontroverzna tema. Njima je to nešto što, je, što ako dirnu, odmah će ih neko prodati rasistima, e, počet će moralizira, moralizirati o tome, počet će priča kao kako oni to uopće smiju primijetiti. E, oni su protiv ljudskih prava, oni su protiv... Znači, odmah ih se nakači ono, niz etiketa. Vjerojatno bi u nekom trenutku dalje bili i antivakseri i rusofili. Vjerojatno e, bi ono, rekli da obožavaju Putina. I, mislim karikiram ali, ali realno ono kačiće im se hrpa etiketi onda se oni u to osinje gnjezdo ne diraju nego igraju na sigurno za svoju poziciju u sustavu ali činjenica se da su komotno mogli i pričati iz perspektive ono promigrantske gdje zagovaraju interese migranata pred interesima kapitalista ali nekako ispada da niti ta pozicija ništa pola odšutjeli su sve kao da se nije dogodilo li, to sa tim e, prije su bile one, ne znam, kvote nekakve za strane radnike, tako? Onda su jedne godine, mislim prije dvije godine, te kvote onako potpuno tiho ukinute. Kao točno. da uz liberali su to podržali, njih samo za njima svi nek dođu, nije problem, ovo ono. Ja gledam, ljudi moji, znate vi koja se opasa s ovo krije? Onako, jedno je potpuno birokratske odluci praktično. I posljedica je, tu kad gledam po Zagrebu, očigledna, strani radnika ima više nego što je ikad prije bilo. A sindikati su sve to šutjeli. Točno. Znači... I dovoljno mi je vidjeti po bauštelama na što liče ti ljudi. Jasno, naravno. Mislim, to liči Bog, te ko da ovaj, drže na kruhu i vodi i u štali nekoj da spavaju. Ono moguće, moguće. I onda na kraju ti, ako nisi voljan raditi na kruhu i vodi i spavati u štali, smatra se si ono prezahtjevan radnik. Tako je. I onda ono, budi bez posla ili, ili, nauči neke nove vještine. Ono, kad su ti drugi lekli like, learn to code. Da, da, da. Ono, kao, nauči programirati, jel? jer je to sad trend i ono, prilagodi se. Mislim, čini se da se, ćemo se mi prilagođavati, ali s druge strane, ovo je evidentno način rušenja cijene rada. Jer plaće su bile imale tendenciju rasta, pratile su inflaciju, uh -huh. sad su plaće u dobroj stagnaciji, ne prate inflaciju sigurno, i radnika ima. I poslodavci koji žele radnike, dobiju ih samo ih u, ono, dobiju ih na, na birokratski način, uvezu im neke firme za ovo zradnika i svima je dobro. A šta je fora? Što u Hrvatskoj imaš oko trećinu bajene populacije koja ima jako niske kvalifikacije. Točno. Znači, i, koji, i ti ljudi, ta trećina radne snage, se u principu onda natječe u svojoj zemlji sa konkurencijom iz Nepala. A taj iz Nepala će raditi za 2 tri tisuće kuna. Kako će neko pobogu iz Zagreba i Rijeke radit za 2 tri tisuće kuna i moći priuštiti stan auto i bilo šta. drugo? Nema šanse, neće moći. Znači, uopće, to je nezasno ne nemoguće. Odnosno, te ljude se osuđuju na vječno siromaštvo. I to je trećina populacije, znači ne pričamo jedan posto pa da kažeš ajde, nešto ćemo s njima napraviti, ovo, ono. Mislim, to je, to je naprosto realno, ti, ti tu ne možeš protiv uh, biologije ono što mi pričamo je da postoji disperzija kvocijenta inteligencije koja je kakva je i ona u principu ono ona je u principu real, relativno stabilna ona se može malo smanjivati ili malo povećavati vremenom ali ono tu je manje više relativno stabilno. i ono što je zanimljivo kod Evropljana, pa tako specijalno i kod nas kvocijent inteligencije je dosta disperziran i mi imamo stanovit broj ljudi koji naprosto imaju nizak kvocijenta inteligencije i u društvima u kojima smo imali različite poslove ti su ljudi mogli naći posao za sebe međutim sad se to na neki način ih se zamjenjuje strancima i njima se kaže naučite nešto drugo međutim postavlja se pitanje ako, a ako smatramo da kvocijent inteligencije je relevantna metrika sposobnosti učenja onda šta će ti ljudi raditi i onda ih se efektivno osuđuje ili na siromaštvo ili na besposičarenje koje onda vodi različite društvene probleme za sobom ali to je neka tema koju opet niko neće taknuti, jer ako otakneš tu temu, onda si rasist, onda si ono, problematični imaš stavove, možda imaš i neke druge problematične stavove i odmah ti se etiketira na, na sto načina. A, mislim, ja osobno sam odrastao u kvartu, ko što si i ti odrastao, vjerojatno, u kvartu. Znaš ljude koji su na kraju bili, radili neke visoko tehnološke poslove, znaš ljude koji su uvjetno rečeno šljakeri, Tako. znaš ljude koji su majstori, znači nešto između toga dvoje, i svi ti ljudi su ti dragi, jer su jednostavno ono, tvoji prijatelji i ono, imaš na neki način kontakt s njima i vidiš da jednostavno ono, tamo su gdje su mogli doći. I onda ono, na kraju ti bude, bude ti žao ono što, što ljudi u svojoj državi u kojoj je bilo nama obećano 90 sve i svašta, završe tako. Bude ti, bude baš žao na nekoj ljudskoj razini. Bude ti žao što će biti zamijenjeni, a, i, a oni toga nisu čak niti svjesni. Da, uglavnom nisu toga niti svjesni. A ko bi trebao biti svjestan toga? Ko bi trebao o tome govoriti osim nas dvojice ovdje u podcastu e, i ljudi ovako po podcastima? Jer ja ne vidim da se o tome uopće povela ikakva rasprava, a s druge strane ova utjecajnija ekipa tvrdi da tu problema nema, da je to tržište u principu dobro, zašto ne bi došli i ovi od tamo i ovi od ovamo, tu se stvara BDP, ekonomija raste, bla bla bla... Kako ćemo mi na kraju ako nemamo radnika, fali radnika za ekonomiju? Fali radnika, naravno. To je, to je argument da fali radnika je ko da kažeš meni fali Lamborghinija. Pa da, I... šta ako ti fali radnika? Pa uzmi od svoje konkurencije. Ono. Uzmi točno, da... točno. I onda kad ono, kažeš kao nije isto, fali radnika, fali Lamborghinija. I onda kažeš ono kao da, ali ja bih htio da mi Lamborghini neko prezede za 1000 eura tako da ga ja mogu kupiti, razumiješ? E, upravo to. Znači ono, fali radnika po cijeni po kojoj su poslodavci vodnji platiti. I onda ono, kao ajme šta ćemo ako poslodavci propadnu, ono kao, smanjit će nam se BDP. Ali onda se postavlja pitanje da li smo mi samo 27. ekonomska zona u EU, jer ono, Hrvatska se ne zove 27. ekonomska zona EU, nego se zove Hrvatska. I to je država koja ima svoju povijest, koja ima svoj identitet, koja ima, koja je ono, nacionalna država hrvatskih naroda i nacionalnih manjina, koja je, mislim, to čak i naš predsjednik što kaže, zadnjih dana, kojeg se smatra nekim Ljevičarem, pa onda to valjda ne bi trebalo biti kontroverzno, to je citiranje Ustava. Tako da, e, to je naprosto nešto što ono, ima nekakvu dodatnu političku svrhu, osim zadovoljavanja rasta BDP-a, jer ako to nije tako, onda zašto imamo Zastavu, zašto imamo Sabor, zašto ga ne, ne zovemo je, administrativna jedinica nekakva, administrativna jedinica 27 i onda ono zovemo Hrvatsku 27. ekonomska zona, stavimo zastavu veliki broj 27, one evropske zvijezdice i neka onograf graf kako BDP raste. Bi... Idemo li prema tome? Idemo li prema tome da, ok, ta zastava još uvijek postoji, postoji ta šahovnica, te grb, postoji hrvatski jezik, još uvijek se uči povijest u školama, znamo tko je Nikola Naravno. Zrinski. Ali šta će mi za 10, 20, 30 godina? Hoće li ta zastava postati kontroverzna i hoće li reći hmm, možda ovu zastavu ne bi trebalo isticati, baš znaš, uh, ajmo mi to... Šta će nam to sve? pa već sad se postoji stanovita tendencija da se da se e, zbog opet prilagođavanja kojekakvim geopolitičkim interesima o borbi za samostalnost u domovinskom ratu govori kao o ratu za demokraciju kao protiv režima komunističkog aparata to je zadnjih godina počelo Koda smo mi e, mislim K'o da povijest nije bila jučer i da je se ne sjećamo. Da, znači koda smo mi ono zaboravili što se dogodilo. I mislim, zaista ovdje je bilo jako, jako puno patriotizma u to doba. Ja, ja se toga sjećam. I ne, ono, to je rad bio za demokraciju, rad za zapadne vrijednosti, rad za liberalizam protiv uh, Jugoslavije koja je bila komunistička, zatvorena i tako dalje. I to je onako se subtilno kroz godine promijenilo i nekako je ono, ta priča, ono, vjerojatno će zastava postati kontroverzna i bit će ono, samo demokracija će ostati i, naravno, liberalizam i, i, i ljudska prava i tako dalje, ono, te nekakve parole, ono, te neke vrijednosti koje su, koje zvuče u skladu sa današnjim moralnim sustavom, to će se moći sticati, a ove nekakve zastaje, grb, jezik, to će se, ono, kao staviti po strani, to je, ipak je to malo problematično. I ja se zapravo bojim da će se isto dogoditi ukrajinskim nacionalistima, kad prođe dovoljno vremena, da će oni onako biti... Kad budu potrošeni za neke druge cilje. Neke morim. druge cilje, mislim, meni, meni ono, a, sa neke ljudske strane može ljudi biti žao, mislim, da. opet... Ne znaju koji ih iskorištava. Mislim da, da zapravo ne znaju koji ih iskorištava. I zapravo ono, a, ispada da oni će pokazati da se se borili za sustav koji će na kraju njih marginalizirati, opet kao i kod nas. Prvo nekoliko godina bit će dozvoljen velik patriotizam, onda će se to pomalo po po malo mijenja. Ajde dođi na Haški sud, sad. I onda ono, da vidimo ratne zločine. Onda nakon toga ono, neki od njih će biti osuđeni, neki od njih će biti oslobođeni, neki od njih će biti zatvoreni par godina, pa će biti ono, oslobođeni. Znači ono, različiti, različiti sustav. Mislim da će se odigrati ista priča. Tako da, da ono, bude mi, bude mi žavar, neki od tih ljudi iskreno vjeruju u samostalnost, u suverenitet. U, i neki ljudi koji ih podržavaju na Zapadu, isto vjeruju u samostalno suverenitet i tako dalje, ali na kraju će njihov rad biti sveden na borbu za demokraciju. Ja isto to mislim, ali onda se postavlja pitanje, šta je taj rat u Ukrajini zapravo? E, ja isto vidim različite tumačenje, vidim različite svrstavanja u Hrvatskoj. Uh -huh. e, ovi globalisti su naravno na jednoj strani, ali vidim da je dobar dio Hrvatske desnice poistovjećuje kao Rusi su kao Srbi, Ukrajinci su kao Hrvati. Ovaj, e, se, mogu li se tu povući te sličnosti ili je ovo ipak malo drugačiji rat? Rato je li Rusija protiv Ukrajine ili protiv Zapada? Što Zapad želi od Rusije? Ko je zametno tu kavgu na kraju? To očito nije počelo jučer. Mislim, bilo je tijekom godina promjena režima demokratskim putem, nedemokratskim putem, revolucijom 2014. Euromajdanom. Tako da tu je, tu je bilo sukoba nekakvih, ajmo reći, niskog intenziteta i ranije. Tako da tu je, tu je bila priča, nije počela 24.2. ove godine. Tako da tu, tu je sukob zapravo, ajmo reći, zapada Američkog carstva i Ruskog carstva u nekom najapstraktnijem smislu ono, ruskih imperialnih, odnosno, ajmo reći, geopolitičkih interesa i američkih imperialnih, odnosno, geopolitičkih interesa. Sad, činjenica se jest da tu svača taj sukob, reducira taj sukob na sukob dve susjednih država u doba kada Ukrajini pomaže čitav zapad, je, je banaliziranje sukoba, Uh, tvrditi da svi ti pomažu iz nekih autorističnih osjećaja. Di su 1991 -e, ono što bi se rekli, jel? Da, apsolutno. Mislim, to je ono tko je nama tako, tako slao masu visoko, oruđe, tehnološkog, visoko tehnološkog oruđa. Pazi, to jako visoko tehnološko. podataka, Točno. Elon Musk satelite nudi i ovo, ono. To je, to je ono. Uh, Druga je stvar što postoji opet, kao i kod nekih drugih situacija, stanoviti financijski interesi, vojne industrije, koja je u americi vrlo bogata i vrlo skupa znači vrlo visoka tehnologija je naprosto skupa to što Jasne. mi vidimo da je kamera ili televizija vrlo jeftina je zato što se masovno proizvodi i ono. Ali, vojnika... ali raketa je mnogo skuplja raketa je mnogo skuplja avion je mnogo skuplji uh, lancer raketa je vrlo skup znači to je ono jedan sustav koji ima stanoviti dio američkog prorač... vojnog ono, američkog ukupnog proračuna koji je ono koji je vrlo skupi onda kada se ima priliku oružje trošiti, bilo na bliskom istoku, bilo u Ukrajini, bilo bilo gdje. A onda poste stanoviti kapitalistički interes koji nema, ne mora nužno biti ideološki obojeni, ovako ili onako, nego jednostavno hoće kapitalist hoće prodavati, hoće soviča. tržište za svoj proizvod. Hoće tržište, tržište mu rat. Tržište mu rat i onda ono. Što dalje, što više, što, bo, što bolje da se troši samo neko ono. A to što ljudi umiru s jedne i druge strane, to je ono nema veze kao bito da se lova okreće. Tako da, mislim, uništavaju se i, nažalost, i stambene zgrade, uništavaju se različiti ono, civilni, civilni ciljevi. Ono, to kapitalistima može ili ne mora biti bitno, neko može biti na osobnoj razini bitno, ali opet ima stanovite financijske interese koji tu prevladaju nekakvu osobnu empatiju tako da tu, tu je opet ono taj element koji ne treba zanemariti ali kažem tvrde da je ovo izoliranje sukup ukrajine i rusije vrlo vrlo naivno gledanje stvari i tvrde da je to neka borba za ukrajinsku samostalnost je opet vrlo naivno jer činjenica se da ukrajina je se ovdje zadužila pojedinim entitetima u različitim dijelovima zapada koji će onda očekivati nekakav povrat uloga u ovom ili onom obliku. Da li će to biti povrat u smislu vlasništva na nekim tvornicama, da li će to biti povrat u smislu vlasništva na nekim rezortima i hotelima. Mislim, koji će to točno biti način na koji će se vratiti usluga, to je, to je ostaje za vidjeti. A što se tiče usporedbe sa hrvatskim, hrvatskim ratom, da se vratim na tu priču, uh -huh. a, mislim da je to onako nekakav trik kojim se pokuša Hrvate nabrijati. Da, da, Ukrajinci su naša braća, oni isto tako se bore protiv veće države. Uh, činjenica se je da jedan veliki dio Ukrajine je nastanjen ruskim ili proruskim stanovništvom. I to je ono što je, što je zapravo kontroverzno reči. Znači, to je ono, otvori tu temu je kao, ti slušaš RT, a ti slušaš da. rusku propagandu. To je, to je naprosto... ja sa četnicima ovdje kao, da, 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 tako su i Srbi, sa Ukrajina, Ukrajina ono. je bilo 10 milijuna Rusa u Ukrajini. Mislim, to, to, to su naprosto ono činjenice. To je populacija koja ima svoje sentimente prema ovoj ili onoj strani. I, činjenica se jest da, s druge strane, separatistički pokreti kao što je katalonski, na njih se gleda blagonaklono. Činjenica se jest da ono, separatistički pokreti kad bi bili, recimo, na hrvatskoj desnici, kao što bi bio uh, separatizam Hrvata u BiH, na njih bi se gledalo manje blagonaklono. Tako da, uh, ispada da tu postoji, znači, separatistički pokreti kad, recimo, Kosovo se separiralo od Srbije, to je smatralo se jako dobro a kad se smatra opet poslije naravno stanoviti detalji u tim slučajevima koje ovdje onako crtamo onako grubu skicu znači postoje separatistički pokret koji se smatraju dobrima i separatistički pokreti koji se smatraju lošima koji se smatraju problematičnima ono što je činjenica i to će etno nacionalisti otvoreno priznati da kad imaš etno državu imati drugi narod pod svojom vlašću je uvijek problematično i ako Pogotovo je značajna brojka tu tih ljudi, znaš, ako je to 20%, uvijek je tu problem. Uvijek čovječan. je tu problem. Znači, um, naš, naš um, bivši diplomat u doba domovinskog rata, dr. Tomislav Sunić, uvijek priča o tome kako je BiH konkretno Jugoslavija u malom, kako je Jugoslavija bila multietnička država, tako i BiH multietnička država, i tu uvijek postoje sukljubi po etničkim linijama. I, i ono, kod Ukrajine se to stanovito prešućuje. 20% ni, nije malo. Znači, 20% stvarno nije malo i, i tu je naravno za zaočekivao da će postati neki etnički sukup. Sad bilo bi naravno lijepo kad bi sve bilo lijepo, kad bi se svi slagali o svemu, kad bi sve bilo... Ovi dobili neku autonomiju, pravo na svoj jezik i ovo, ono... Znači, ono, kad bi se, se ljudi mogli složiti, to bi bilo jako lijepo. Mislim, naravno, ono, mi smo vidjeli kako je u Jugoslaviji završilo... To, ta sloga Bratstvo i jedinstvo, vidjeli smo kako je to završilo. Uvijek isto. Čovječka. Uvijek isto. Vidjeli smo kako je u Sovjetskom to završilo. Bratstvo i jedinstvo, ono, na, na njihov način, ono pa, pa se raspala cijela priča i jedva su dočekali da nakon koliko neuspješnih revolucija, odcepljenja, da napokon dođu do, do samostalnosti. Mislim, na kraju krajeva nacionalisti onda citiraju te nekakve situacije u pluralnim komunističkim državama kao Pogledaj kako je multietnička država problematična, ali će prešutiti da e, teritorij u Ukrajini koji je na stanje Rusije, e, ono, to, taj dio će se prešutiti. Mislim, ok, mislim, ja, ja, ono, kažem, ja sam tu, gledam stvari sa strane, nemam neku ne navijam ni za jednu ni za drugu stranu, kažem, Pokušavam se pokušava gledati stvari ob ono, objektivno to je jako teško obzirom da svaki okret na google vijesti na mobitelu me rezultira time da slušam jutarnji večernji kako navijački e, navijaju za prozapadnu stranu koja je u, tre u trenutnoj situaciji ukrajinski nacionalizam ali, ali ono pokušavam ostati objektivni i vidjeti što se događa ne šta, e, ja mislim da je moguće ostati objektivno vidjeti što se događa ali već i ta objektivnost je ili neutralnost je, kao što je rekao naš predsjednik Sabora, je biranje strane. Da, to je biranje strane. Jer je odabrali stranu kući. A ja zapravo se uopće ne informiram, recimo, na jutarnjem i, ne znam, indeksu, jer ja znam šta ovi ovaj pišu. Ja ti pratim neke podcaste koji su engleski, grčki, neke indijske portale. Indijci su neutralni, recimo. Znači, ono, ti kad gledaš njihovu televiziju, ima engleski televizija, jel, kod njih, televizija na engleskom jeziku, njima je taj sukob kao nama sukob između Indije i Pakistana, neće joj ti strani, pa nemam pojma šta se zbiva ono, nisam inače joj Tako je njima taj sukob, nešto gdje oni mogu bez neke strasti i govoriti o tome. I onda ti možeš dobiti puno bolju sliku, znači ono, a ovdje kod ovi naši čovječe, ono, Rusi istovremeno uništavaju gradove i ostali bez meta kao, znači ono. da, da, prvo, kako je bilo zadnjih dana, Rusi bez veze bagađaju bombama po Ukrajini i nakon toga iznenada trećina Ukrajine ili koliko je bilo, 10% Ukrajine Mislim. je bez struje. Ne znam Ar, Ali znaš što... da su barem onda laži konzistentne, ono, ako već lažeš. Da, ono, ipak se čini da Rusi ne gađaju bez veze. Dobro, okej. Okay. Znači imaju sustav za ometanje raketa, neke rakete padnu krivo. Ukrajine Jasno. Zašto Rusi imaju imaju lošu tehnologiju i rakete im promašu. OK. Razumiju. Ali ono, vidi se na temelju onih raketa koje pogode šta su gađale. Šta su, su gađale i onda tek nakon pet dana je očito šta gađaju. Mislim, Mislim, ali to je nevjerojatno. Oni kažu kao da tamo sjedi neka budala i kaže ok, ajde sad ti iz podmornice gruni negdje tamo pa gdje padne. To ono, bez veze. Su, bez veze gruni. Troši rakete jer su jeftine. Jer su jeftine, I onda kao, kao, o, kao vidi pogodio elektranu. Drugi dan pogodio elektranu, treći dan pogodio... Čini se da znaju šta radi. Ono? Mislim, to je ono... Človječe, ali to, to, je, opet se vraćamo na onu priču od prije. Znači, ljudi smatraju da ono, Europa je vrt, a sve drugo je džungla. I onda ne, sve radi, Rusi... su debili Rusi. su nekvi debili koji ono, ne znaju šta rade. Oni su divlji, oni su zli ljudi. Oni su naprosto ono zli ljudi. I onda tu su ono usporede Putin je Hitler, da. Putler, one, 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 mislim, koje, koje su... a znaš li to da mi, da, odnosno, Evropska unija i Zapad da podcijenjuju Rusiju? U smislu geopolitičke moći. Tako je. E, ja ne bih rekao da je tako. Ja mislim da apsolutno Amerika zbog visoke tehnologije u vojsci ima e, mogućnost u bilo kojem trenutku e, apsolutno sve satrati. Znači to, nuklearne bombe su tu jedini razlog što se ne može eskalacija sukoba dogoditi. Znači da ne postoje nuklearne bombe, američka vojska bi imala apsolutnu globalnu dominaciju i tu ni Kina ni Rusija, ma ne znam kakvu brojnost da ne imaju, ne, nemaju ništa. Znači, e, tehnološka prednost američke i, i, i ajmo reći savezničkih vojska nato vojske je tolika da tu jednostavno nikakve, nikakve drugačije vojske ne mogu ništa ali rusija u ovom trenutku u ukrajini ima a, tehnološku nadmoć možemo li to isto zaključiti ja ne bih rekao ja mislim I ne da, da su himarsi dosta dobro oruđe mislim ok ne, ne bih se htio miješati kao ekspert za vojnu tehnologiju mm, niti ono niti ali čini mi se da, da su himarsi po što sam čitao dosta moćne zvijeri Mm. i da tu da tvrde da rusija ima tehnološku nadmoć je, je jako teško ali ono što imaju svakako je imaju brojčanu znači imaju brojčanu nadmoć i, i to im daje ono, rezultate koje su sada ostvarili Te rezultati nisu ni blizu bajni kao što su ljudi koji su valjda naivno smatraju da će ukrajina pasti u tri dana ukrajina je ozbiljna država ima ozbiljnu podršku na zapadu to nije država koja će past u dva tri dana to to jednostavno amerikanci su u iraku koliko godina trebali ratovati do pada režima. Znači, pogotovo ona Ukrajina koja je ona još veća država, mislim, to, to jednostavno, ne, ne, to nije realno bilo te priče kao Ukrajina će pati za tri dana, Kijev će to nije bilo realno. Pogotovo uz podršku sa Zapada. Tako da... Ja mislim da iskreno oni nisu niti e, da ne možeš ni osvojiti, ne znam zašto bi koji htio osvojiti zemlju od 40 milijuna ljudi. Šta će ti to čoveče? Znaš, ono, koliko tebi okupacijske vojske treba da ti okupiraš cijelu ljudi. znaš, ono, moraš, moraš imati 5 milijuna vojnika da ti, čak i da okupiraš, da padne vlast u Kijevu. Znaš, da ti osvojiš Kijev. A sve stanovništvo ništa je neprijateljsko prema tebi u tebi. Da, je si ti okupacijska vlast. Ti si okupacijska vlast. Šta će ti to jebati? Da. Ili je so, je neko stvarno mislio da može to i da to treba napraviti? To je, to je, ono tvrdnja sa zapada kao Tako je. je. htio svoj cijelu Ukrajinu. Da. Ja ne znam je li htio, nisam sigurno. Ne, to, nisam to, je, to, to, je, to je teško reći. Mislim, pitanje je šta su bili oni inicijalni napad s više strana, da li nešto bila distrakcija, to je u njegova vojna doktrina i njegova vojna Tako doktrina je, nije javna, da. To, je, to je teško. Da, šta I dalje, je... Ne Ve, pazi, dalje ne znamo ciljeve, pazi, da dalje ne znamo to, ciljeve toga. Ne, to je kompletno ono ostalo otvoreno. I, i da li su se uopće mijenjali, vjerojatno su se mijenjali kroz vrijeme. Ali ono što je, što je činjenica, ti ako želiš biti u pregovaračkoj poziciji oko međunarodnog priznanja, i ako tako nešto ti uopće, cilj u krajnjoj liniji. U multipolarnom svijetu, šta znači međunarodno priznanje. U nekom hipotetskom multipolarnom svijetu koji možda dođe, šta znači međunarodno priznanje? A ako Kina ti je priznala, Amerika nije, šta, šta to znači? ti znači, pa, to... je onako uveo sankcije, baš te brige što će ti priznati ili neće priznati. Mislim, kako god, ako recimo je cilj međunarodno priznanje, bolje ti je biti u poziciji da imaš osvojeno malo više i onda kažeš dobro, pustiti ću ovo. Evo mi je na regija, ali ostavi. Ali ovaj ostaje četiri. mi dombas. Da. ili ostaje mi krim. Ili, ono, želim veću autonomiju ovih da. regija, neću ih anektirati, ali kao želim autonomiju njih. Želim da budu neutralni teren. Znači, ono, uvijek ti je bolje osvojiti malo više. Tako da je bila neka teza da će Putin ići da osvoji pola Ukrajine i onda će kao pregovarati da vratit će nešto. Vratit će nešto. E sad, to, ta se teza očito nije pokazala da on nema kapaciteta, izgleda da nema. Znači, u svakom slučaju, za sad ne kontrolira niti blizu pola Ukrajine a s druge strane Ukrajina je velika država. Očekiva da će u dva mjesta svoj pola Ukrajine bi postavilo pitanje u kakvom je stanju ukrajinska vojska. Mislim, to je ono, e, mislim, to je absurdno bi bilo tako nešto očekivati. Tako da, ono, navijači jedne i druge strane na kraju ono zamute vodu i onda ne možeš objektivno pričati. I jako je teško gledat šta je realno na terenu i, i šta se realno može dogoditi sa, sa sadašnjim stanjem odnosno vojnih snaga. Ali gledaj, oni su sada pricepili ove četiri pokrajine, četiri regije koliko iko može očekivati da će Rusija sada odustati od te četiri regije koje su formalno i ustavno pravno s njihove točke gledišta inkorporirane u rusku državu. To je sada prema njima ruski teritorij. I on, hoće li oni braniti taj teritorij kao da je njihov, jer pisali su našije. Jasno. Ili će reći nakon nekog vremena podvit repi reći, ha dobro, ono, ajde, evo vam Herson sad evo, vratit ćemo ovo nazad, poništit ćemo ove odluke. Kakva si ti vele sila... Ako, ako, ti... ako ne braniš svoj teritorij. Ako ne braniš svoj teritorij. Pa ako treba i nuklearnim oružjem. Znaš ovo, to je vrlo ozbiljna stvar. To je, to je vrlo ako, ako si to već napravio, taj potez... Ako si krenuo u Ako si krenuo to i potpisao si, to je sad tvoje. I to je iz tvoje točke tvoje, ti moraš još osvojiti i gore zaporožje, grad itd. Da, da povežeš. Da tu. povežeš sve to, te, sve, da izđeš na granice te četiri regije. Zašto si to radio ako misliš pusti te četiri regije? Da. da, znači, vjerojatno, vjerojatno neću. Vjerojatno neću. Vjerojatno neću. E sad, koliko je Zapad voljan ići u eskalaciju sukoba, izgleda da neki vođe su jako voljni ići u eskalaciju I meni se čini da jesu, da. Meni se čini da ono, da apsolutno ih nije briga što će ljudi se smrzavati na Zapadu, što već sad postoje restrikcije korištenja struje, što su realne stvari koje vidimo oko sebe, restrikcije grijanja, znači ono, pitanje je kako će stvari ići kako zima bude jača, znači to je, to je legitimno pitanje, ali očito ljudi su voljni, ljudi koji su na vlasti, elite, su voljni ići jako daleko u sukobu sa Rusijom da se Rusima pokaže. I tu je pitanje da li se brani samo taj teritorij ili se brani to da Zapad ima apsolutnu globalnu dominaciju i da nitko ne može ništa mijenjati oko granica. I sve se više čini da se brani to da je ono brani se poredak u kojem se granice ne smiju mijenjati jer ako se čita retorika sa indeksa zadnjih, zadnjih tjedana onda je ono putin zapravo napravio veliku grešku što je išao prekrajat granice i tako nešto je apsolutno nedozvoljeno tako nešto je apsolutno neprihvatljivo a kad se spomene posljednjih desetljeća koje sve mijenju granice, onda se radi apologetika svake od tih uvijek Uvijek ima objašnjenje. Uvijek ima neko... Ima. Kosovo je kao nama najbliži primjer, tu uvijek oni nađu zašto. Da, ali znaš, Milošević je tamo vršio genocid, pa mu je to bila kazna. Da. Ali to je i dalje promjena granica. To je promjena Silom. granica. Silom promjena granica. Trump je priznao Golansku visoravan, to je isto promjena granica. Što sa zapadne perspektive, to je promjena, promjena granica. granica. Znači, i ono, ima i raznih drugih situacija da se granice mijenjale gdje su se u krajnjoj liniji režimi smjenjivali. I to je ono, to je uvijek se nađe neka apologetika, da. zašto je to tako moralo biti. I onda ono, uh, granice su nepromijenjene od, valjda, 45. Granice, mislim, opet na Balkanu su se mijenjale granice, ali kao to je kao, da. samostalnost, ovo ono, iz naše perspektive nam to paši. Znači, zna, iz naše perspektive to paši. Tako da ono, tu ne bi ja zalazio u neku priču. Ali kad bi recimo Hrvati, koji su, ajmo reći, desnije nastrojeni i zagovarali promjenu granica na način da hrvatski dijelovi BiH pripadnu Hrvatskoj. E to je već ono e, prob... bi malo ovaj tu teoriju. To je problematično bije granice i onda tu se ne bi pričalo o nekakvo ono kao... Tu bi bila problem... već promjena granica problematična. Tako da, a, postoje problemati... problemene granice koje su problematične, postoje one koje su, ono, u redu i to je u principu arbitrarno sa stanovišta to nekog razmišljanja, uvijek postoji neka apologetika koja je sve kompliciranija kako vrijeme odmiče, ali se neko vidi kad se gleda da se, uvijek je neko kako je interes vlade SAD u datom trenutku, onda se ta apologetika poklapa sa interesom vlade SAD. Znaš šta, ja se načelno slažem čak s tom idejom da granice ne bi trebalo mijenjati, jer načelno gledano se slažem s tim, jer je to pandorina kutija iz koje može izići Apsolutno, novi sukob i tako dalje. Evropa je puna toga, znaš, u Rumunjskoj živi milijun Mađara, ovo ono, čovječe tu nema šta, ni, ne, ne može izići. Jasno. Ali daj onda, ako ne želiš da mijenjamo granice, nemoj onda maltretirati nacionalne manjine u toj državi. Točno. Ne diraj onda te ruse u Donbasu. Zašto ih maltretiraš? Zašto pališ u i 50 ljudi? Šta misliš? Će, zašto bi Putin mirno gledao kako ti maltretiraš 10 milijuna Rusa u Donbasu? Kakav je on vođa? Kakva je Rusija velesila ako ti tamo u svojoj državi maltretiraš njegov narod? Misli, to Kad kreneš u tu priču, onda kao Da, ti si tu ruski apologet, ti si apologet Ja se stavljam u njegovu napadu. poziciju. Šta bi ja da jasno, sam jasno, jasno, jasno. vođa u Moskvi a ovaj mi tamo pali ljude u Odessi. Znači, di, di ono kao iznosiš ruske narative i tako dalje. Znači, to je valjda ono problematično. Ali moraš se staviti u kožu. Znači, ono, pokušavaš gledati geopolitički neutralno, tako ono, kao, kako će on gledati. Naravno da, da čovjek će ići štititi svoje geopolitičke interese, odvagnuće da li to može napraviti. Očito je smatrao da to može napraviti. Da li se preračunao ili ne, samo on zna. Jer Vrijeme će pokazati. Vreme, vreme, I vrijeme će pokazati, to je isto istina. Znači, kad se potpiše nekakav mirovni sporazum, ako se to godi to za godinu dana ili za mjesec dana. Uvijek završi mirovni sporazum. Uvijek završi nekakvi mirovni sporazum, tu, to je jasno i, i svima nama. Ali uh, ako, ako on iz svoje perspektive smatra da je trebao uh, napasti, onda on očito kao vođa vele sile je procijenio u datom trenutku da može nešto napraviti, jer neću ulaziti u sukove koje ne možeš pobijediti. Ili ne možeš pobijediti barem do neke granice. Jer jednostavno ono, iću u suicidalne sukobe u kojima će sigurno izgubiti je, je, je suludo to jednostavno niko neće napraviti onda će zažmiriti na jedno oko bavit će se nekim drugim um, napravit će neku distrakciju napravit će ono gospodarski pres... rast tvornice nešto će napraviti čisto da ljudi to ne gledaju da ljudi to ne vide izmislit će neku propagandu gurat će nekakve narative koji, koji pašu smatra pokušat će pregovarat da se to više ne događa znači ono radit će nešto drugo očito je smatrao da može nešto osvojiti u, u, u ukrajini da može nekakvu vlast zadržati tamo. Sad, da li smatra on, mislim, tvrditi da on smatra da on može kroz mjesec dana to osvojiti je tvrditi da imaš insiderske informacije. Znači, to, to je ono... Niko tva, nema. To, to nitko nema. Znači, šta je zaista on smatrao to je dobro pitanje. Očito je smatra da u nekom vremenu sa resursima koje ima, može. sa ljudima koje ima, da može nešto osvojiti. I da, da će to biti u Rusiji, u postojićim strukturama vlasti i u narodu kao propagandno, biti prihvaćeno kao dobro. I on će biti smatran vođom koji je e, djelovao u interesu Rusa u stranoj državi, koja, on, opet, ti tu možeš imati one narative, a Rusi da je cijela Ukrajina njihova zbog Puškina ili kojeg pisca koji je smatrao da. Da, da je to ruski svijet ili kako već, tako i Srbi smatraju svoj svijet. Mislim, to su ono priče. Ili možeš imati one priče o, o duginizmu, Putin je duginizm. To su ono, e, mislim, ima zani... i toga, ima, i toga. ima mislim, znači, apsolutno. Jedan dio ruskih političkih elita stvarno negira ukrajinsku naciju. To je činjenica. To je činjenica. Međutim, znači. da li je to dominantna politika to da, ne znam, da to ne znamo i to ćemo vidjeti nakon što se potpiše neka mirovni sporazum u kojem trenutku će obje strane biti zadovoljne s nečime što su mogle osvojiti, odnosno dobiti. To ćemo to, to je sve ostaje za vidjeti. Ono što je što je zanimljivo što bih ja htio svakako naglasiti, mislim taj duginizam se jako spominje mm -hmm. i dugi, dugi nas se dovodi u vezu sa nekom evropskom novom desnicom koji sam naš dr. Tomislav Sunić dio, uh -huh. što je nekav intelektualni pokret u Francuskoj koji je, mislim, koliko je nova i koliko je desnica, to je, to je vrlo upitno. Mislim, po nekim idejama je jako lijevo, po nekim idejama je naprosto centristička. To je ono, šta je tu novo i šta je tu desnica, to je, to je uvijek pitanje. Um, mislim, desnica u Hrvatskoj bi bio neko kršćanstvo, konzervativizam, Ovi su više neko rodnovjerni, tako da tu je ono pitanje šta je des... Kažem, ono, jako je da, da, da. pokret, pokret se naprosto tako zove i čak doktor Sunjić u svojoj istoimenoj knjizi kaže da da ono, oni nisu sami sebe zvali nova desnica. Oni su sebe zvali jednostavno ono, nova neka struja, znači ono, nova priča, znači ono, razmatrali su kao neku ono, no, novu nov ideologiju. E sad, novi svjetonazor. E sad, uh, Dugina se dovodi u vezu s njima, iako je Dugin odavno raskinuo vezu s tim ljudima. I Dugin je, u doba dok je imao ikakav utjecaj u Kremlju, a i do današnjeg dana, manje više konzervativac. To je kod da dođeš i kažeš u Hrvatskoj da netko od konzervativaca, onako kršćanskih konzervativaca, ima stanovit utjecaj na vlast. Vjerojatno neki od njih imaju nekog u vlasti, ili možda u opoziciji, zašto ne, kojim je ono, kojim je blizak, ali stvrdi da ono, da on diktira politiku, to, to je suludo. A kažem, znači dva su aspekta prvo je osnovno nije toliko, toliko blizak kremlju i drugo što je isto činjenica on je najobičniji konzervativac on je ono kršćanski konzervativac koji možda iz naše zapadne perspektive ima neke antizapadne stavove ali, to šta je ali, bi, je ali ono geopolitički gleda stvari da. drugačije ali on nije e, žestoki nacionalist imperijalist mislim iz svoje perspektive to nije i kažem po svojim stavovima on je ono pravoslavac koji smatra da bi Rusija trebala imati utjecaj veći u svijetu, da bi trebala biti cijenjena država, što je ono tipičan Rus isto tako smatra. Da. Tako da tu ni, on, on, naprosto njegovi stavi u Rusiji nisu kontroverzni. On je nešto kao i Michael Jones koji nije toliko poznat u, u Americi. I po poznatosti i po stavljima. I Michael Jones je najobičniji konzervativac koji smatra da je katoličanstvo ispravna religija i da bi amerikansi trebali biti katolici. I to je to. <laughs> znači, ono, pa ni onda, ono. Ali ono, niko ne mistificira i Michaela Jonesa kao imperijalni e, stavovi su došli u američku vladu od i Michaela Jonesa. Oni... Šta ja mislim? Da je taj dugin, da je on e, nije toliko značajan u Rusiji koliko mu se znašao i pridaje na zapadu. Da. E, jer je banalan razlog. Pazi, njemu su ubili kćer Postavili su auto bombu, ubrali su da. u kćer. Da je on neki tako Putinov intimus, pa valjda bi imao zaštitu čovječe. Da da. Ni, nikakvu zaštitu nije imao, nije išao okolo po nekim konferencijama s autima i neko je njemu mogao podmetnuti bombu pod auto. Znači on je trebao ući u taj auto, po priči, tako je. Po priči on je trebao ući taj Tako auto. je. Pa znači njemu su ubili kćer, pokušali su znači ubiti njega kako ti možeš ubiti nekog ako, ako je on državni filozof, ako je on glavni državni da, filozof? ako ga se država htjela riješiti, onda da, ali, ali ono, ako je vozi obični auto. Moje, moja je nekakva pretpostavka je da on ima neku, neki imidž na zapadu važnog državnog da. filozofa i da su onda na, o, u Ukrajini, vjerojatno tajne službe, rekle ajmo iz PR razloga ubiti njihovog glavnog filozofa. A to što u Rusiji nema uopće toliki značaj, to nije niti bitno. Bitno je ostvariti PR pobjedu u stranim medijima. Ono je. Pitanje je na kraju ko, ko je tu kriv. Ima i teorija ukrajinskih nacionalista, da su so ga Rusi sami ubili da ga se riješe, odnosno pokušali Popušali, ubi da. ubiti da ga se riješe. To je uvijek moguće da se razumije. To je uvijek, apsolutno, ja, ja ne znam, istrage će pokazati. Da, hoće proći istragu. Ali ono što je činjenica, mislim, meni je recimo to zanimljiv fenomen. Ako ti promatraš njegovu čeri, njezino javno djelovanje, ona tamo komentira nekakve stiho iz Biblije. Mislim, ona nije geopolitički, nema neke ono zanimljive stave. Ništa, ništa, posebno, ni, da. ništa posebno. Znači, to je meni ono, suludo da bi ona bila nekom cilj. Vjerojatno iz nekih propagandnih razloga, da, ali ono, ni, ni, apsolutno ništa zanimljivo. Kažem, postoje u Rusiji različiti intelektualci od kojih je ovaj samo jedan, ali naravno on je najpoznatiji na Zapadu. E to. Puno više nego, nego u Rusiji, da, apsolutno. A daj mi reci... E spomenuo si kršćanstvo i da šta ne valja s kršćanstvom koji je ključni element kršćanstva koji možda Evropu čini slabom povijesno gledano tu će ti zagovornici kršćanstva reći da je europa bila najjača kad je bila najkršćanskija to su oni vitezovi o, vitezovi o, nisu Turke, tamo, tamo jel da ono borili su se protiv Osmanija, borili su se protiv ovih onih i onda ono, Evropa je bila najjača kad je bila pod kršanstvo. Ono što je činjenica da je kršanstvo izazvalo brojne međuetničke sukobe u Evropi koji su se kamuflirali pod religijske sukobe i često ih je poticala jer su bili jedni za papu, drugi su bili protiv pape, pa onda katolici i protestanti, pa onda različite struje unutar ovih i onih i onda da se... Na kraju je to kulminiralo nekim ujedinjenjem Europe pod takozvanim Karlom Velikim, koje ljudi koji, ajmo reći, nisu jako kršćanski, smatraju problematičnim imenom kao Karlo Veliki, da li je on velik, Veliki iz kršćanske perspektive, naravno. Da li je on veliki i ovako, to je iz nekve rodnoj perspektive, on je imperijalist koji, koji je pokorio evropske narode sa nekim a, kršćanskim, ono, ajmo reći, svetim, ono kao idejama koje su za njega bile ispravne ali iz perspektive pokorenih ljudi su bile jako loše tako da, da opet perspektiva tu jako mijenja stvari i naravno povijest pišu pobjednici tako da tu um, Karlo veliki dokle god se naziva veliki mi, ja, bi sma, ja bi smatrao da smo mi u nekom društvu koje nas nasljeđuje kršćanstvo još uvijek smatra kršćanstvo dovoljno prihvatljivim, ako ne nužno dobrim u svim aspektima, smatra ga dovoljno prihvatljivim da Karlo Veliki se tako i dalje zove. U vrijedi spomenu da Karlo Velikog se smatra kao utemeljitelja ideje Evropske unije i postoji nagrada Karla Velikog koja mm -hmm. se dodjeljuje za ljude koji čine jako puno za ujedinjenje Europe. Tako da to je nešto što, neće očito čovjek koji je bio kršćanski vođa, se i dan danas smatra prihvatljivim i i ti možeš smatrati Evro... ujedinjenu europu kao lošu ili dobru ideju to je nešto što je tvoje pravo I iz perspektive pokorenih naroda u to doba je on bio loš čovjeka iz perspektive rodnovjere on je iskorijenio vjeru u europi praktički li on bio taj baš koji je nametnuo silom kršćanstvo on je, on, koji je sistematično to on je, to on je to završio. To je proces da. koji je naprosto ono... Trajao je dugo, ali on je završio. On je da. završio. On, smatra se da on, to, to on je to završio. Mislim, ovi sjeverni dijelovi Europe su se trajali neko, nešto dulje, pa su bili oni sjeverni križarski pohodi koji su bili opet ono ratovi evropljana unutar evropljana iz vjerskih motiva, mm -hmm. opet etnički sukobi motivirani vjerskim razlikama, što nekom ko, ko ono, gleda to iz rodnovjerne perspektive izgleda kao OK, to je ono, imperializam s jedne strane koji, se, koji širi svoj utjecaj. Ali zašto ako govorimo iz rodovjerne perspektive, ti e, si zagovornik rodnovjerija nasuprot kršćanstvu? Jesam. Ja Jeli je zauvijek izgubljeno? Ima li ga više uopće? I zašto bi rodnovjerje bilo bolje od kršćanstva? Ona je naša autohtona stara religija naših djedova bilo da su slaveni koji su doselili ili romani koji su tu bili od prije. Zašto je to i bolje? Zašto bi bilo bolje? Mislim, bolje je uvijek pitanje vrijednostnog sustava. Dakle, šta je, upravo to? Znači, što, nešto... što je bolje? Da, znači, šta je ti, u tom vrijednosnom sustavu bolje? Ti uvijek možeš imati, smatrati recimo da je, da je neko imperijalni poredak u kojem postoji ono, globalno otvorene granice, uniformna, uniformna svjetonazor je bolji od nekog pluralizma, globalnog pluralizma, gdje postoji jako puno krpica koje imaju različita društvena uređenja. I stalno problemi s njima. Ono, I onda stalno problemi, međusobne tenzije i tako dalje. Znači, tu postoje različite perspektive. Znači, bolje ili loše. Osnovno... Je li kršćanstvo onda isto bilo uravnilovka nekakva? Uravnilovka, apsolutno. Znači, kršćanstvo je reklo za svih je ispravno ovo. Ovo, ajmo pomest sve da ne smeta. I, jel? i to je nekakav antički, antička vrsta komunističke ili, ako hoćeš, liberalne ideologije, preteča komunizma i liberalizma, mm. uh, u svojoj ideji da postoji uh, ono, jedna, jedan narativ, jedna priča koja je uvijek ispravna za svih za, u svakom vremenu i da do pred ono, dvije, do pred par godina, do pred 2000 godina, svi su bili o svemu u krivu, svi su bili neispravni, odnosno u Evropi malo duže, u nekim dijelovima naročito na sjeveru i duže, su svi imali neispravna mišljenja, Vjerovali su nekve idole, to su idoli koji uopće nisu istinski bog kao što je Jahve i, i te ljude jednostavno je trebalo pokoriti i preobratiti na, na ispravno vjerovanje. Tako da ta nekva uravnilovka, ta nekva ono izjednačavanje svih bez obzira na nekve ono, etničke razlike tada u Europi kasnije i drugdje, nametanje kršćanstva prvo u Europi onda i drugdje, jednostavno ono preteča Iste stvari koja se kasnije dogodila u doba komunizma i danas se događa u doba liberalizma gdje se smatra da alternativa ne postoji, da je ovaj sustav moralno ispravan i da jednostavno ne, ne, ne postoji svako koji je kritičan tog sustava je nemoralan čovjek. Znači ne postoji legitimna, moralno legitimna kritika sustava, svjetonazora i svega ostalog i taj sustav se samo treba proširiti i onda će biti sve bolje. Znači li to da je suvremeni lijevi liberalizam, ako ga tako možemo nazvati, zapravo... Uh, kršćanska misao? To je jedna evolucija. Neči... Da se samo nastavila dalje. Čak vidimo i te neke apokaliptične vizije, ovaj, da, samokažnjavanje, da. Krivnja. Op, krivnja, oprost, pokaješ se pa ti oproste. Da, da, ovaj. bjelačka krivnja pa onda privilegija eh, i tako to, pa se pokaješ pa ti oproste i onda kad si iskupiš se za svoje grijehe što si, što si privilegiran i tako dalje. A oni toga nisu svjesni da je to duboko u kršćanstvu znači to je ono generacije kršćanstva su to ono razradile taj način I, nam u... i onda je nakon toga samo zamijenjeno za u komunizmu za ekonomsku nejednakost i onda ono uz suzbijanje ekonomske nejednakosti I ovdje pak ono je svedeno na nekakvo suzbijanje identitarne nejednakosti gdje ono svi identiteti trebaju biti usklađeni ono, identitarianizam koji je problematičan, gdje se razlikuje nešto od nečega. Znači, tamo smo bili svi jednake pred Jahveom, ovdje smo svi jednaki pred, pred, svime, mislim, pred ono stvarnošću. A ovo što kažeš apokaliptične vizije, apsolutno da. Znači, budućnost koja stalo sve napreduje, ali budućnost je u nekom trenutku će biti jako loša i tad će nakon toga što se to dogodi, bit će opet jako dobra. Tako da ono, ta nekakva ono, očekivanje, ne znam čega, Mene veseli vidjeti kako ovi ateisti na indeksu perpetuiraju taj kršćanski narativ o kraju svijeta. Kraju svijeta, da. Ja. <laughs> samo ni što nije, šta samo, samo što nije, samo što nije. Mislim, ono, kažem, najgore svega što se oni uvrijede kad im kažeš imaš istu priču ko kršćani, oni se, oni se baš uvrijede. Oni e, kuži kako, uopće šta je tu poznano. Oni, oni valjda, kršćane smatraju onako ono, krkanskim tipovima koji, koji nose križić oko vrata i i ne znam idu na thompsona u koncert i matu bulića i Janje, e, peku janjetinu valjda je to njima kršćanstvo i onda oni nisu to ali ne mislim ono, sve, sve nekakve odrednice su zadržane i ono, taj osjećaj moralne ispravnosti i ono kao kad pitaš te ljude kao, da li japan u nekom tvojem poretku ima pravo biti rodnovjerni Shinto japan apsolutno ne znači ispravan Ljubavis sustav ljubav. je liberalizam ono eventualno ljubav. neki od njih koji su malo manje odrešiti će reći da oni mogu biti što god hoće vjerski, ali onda će kroz ekonomski sustav koji će biti nametnut, prakticiranje vjera na, na japanski način, ono, japanske tradicije, postati nemoguće. Potjerat će se u kuće i moćeš privatno biti šintoist. Možeš privatno biti šintoist jer ono, nema mjesta za šinto hramove, jer moraju tu biti reklame, tu moraju biti shopping center i tako dalje. Znači, postoje neke druge stvari koje su puno važnije od očuvanja tradicije neće biti mjesta za nekakve cjetne vrtove jer to, to je, moraju biti stanovi za, za ono radnike i tako dalje tako da tu, tu postoji stanovit znači zvuči kao uh, deideologizirani sustav ali itekako ima ideologiju koja uh, ili mekše ili tvrđe suzbija ovo prethodno isto kao što je kršćanstvo u većoj ili manjoj mjeri ljudima suzbilo prethodna vjerovanja ili ih u nekim boljim slučajevima ono, podvuklo pod sebe i reklo to je sad kršćansko vjerovanje, nije gromovnik, nije perun, nego je sveti Ilija. Znači, ono, jednostavno je to... Ali je to onda zanimljivo pitanje, je li kršćanstvo doista eliminiralo te, ta do kraja? Jer mi vidimo i ovdje u Hrvatskoj neke narodne običaje koji su tako... Lijepi su to običaji. znači. ovaj, E, vidiš da to nema veze sa kršćanstvom. Ti si iz rijeke pa smo spominjali malo prije ove tvoje zvončare. Tamo, maškare, da. Ovaj, maškare. Nema tu, ne možeš ti tu meni reći da je to kršćanstvo, da je to neki bliskoistočni judaistički korijen svega toga. Pa tradicije vina, ovaj, krštenje da. vina. Kako krštenje vina, čovječe, ovaj, znaš? Da, kad gledaš zapravo ispada da to... K'o da to je ostalo očuvano, preimenovano je, ali je ostalo dosta autohtono. Da, da je narod to sačuvao negdje u Narod je uspio to sačuvati, da. Zanimljivo, uh, ono što nisu uspjeli suzbiti su na neki način povukli pod sebe i tu je, i tu je zapravo to ostalo. I to je dobro, to je, to je lijepo i to je dokaz da postoji nekakav, uh, nekakva kultura koja nama je značajna i koja je naša i kako god se mijenjali nazivi kroz povijest, nama je naša kultura jednim dijelom ipak ostaje tu je, tu je ajmo reći ovaj moderni sustav puno efikasniji gdje sve što se ne može komercijalizirati postaje ono neko izlišno gubljenje vremena Od sve zbog čega BDP ne raste postaje onako kao to to će tra... to, trebat to, ovaj, to onda je nemoj sad gubiti vrijeme na to to je tračnje vremena nisu 27. dvadeset ekonomska zona i to je to ali tu je, tu je ono sustavi koji su bili ajmo reći više tradicionalni pa makar su bili kršćanski su, su smatrali da mogu se nositi s time samo da se ne zove kroz to bogove, nego su to sveci, samo da se kroz to onako, zapravo se krsti vino i tako dalje. Znači, ono, to je, to je, malo je prilagođena priča i, i to. Ali daj mi reci, zašto je Rimsko carstvo prihvatilo kršćanstvo? Znači, imaš Rimsko carstvo koje imalo svoje službene bogove, Jest. Jupitera, Saturna i tako dalje, koji su slični grčkim bogovima do neke mjere, i sad jednom dolazi neka bliskoistočna sekta iz Izraela mada ja mislim da nije baš samo iz izraela da su tu egipatski elementi da je taj mit o isusu može se usporediti sa onim mitom o horusu i zidi i tako dalje da je dosta slično ali dolazi jedan bliskoistočni mit zašto rimsko carstvo ili rimsko društvo u nekom trenutku prihvaća tu jednu bliskoistočnu ideju ili religiju E, je li narod prihvatio ili su elite opet prihvatile kako je išlo to uopće zašto se, je li je rim, rimska religija bila u krizi pa je prihvatila bilo šta drugo pa ono? rimska svako je bilo u krizi ali Zato... onda uvijek je ideološka kriza prvo pa onda Onda kreće i ostalo, ostalo. Da. i onda kreće revolucionarni kult koji obećaje bolju budućnost znači ljudi vide ekonomsku krizu kreće revolucionarni kult koji obećaje jednakost ovih korumpiranih elita i e, običnih ljudi u zagromnom životu. Ista, ista ono... Dobro zvuči, veliko? Dobro zvuči, onako ista priča koja iz komunističke revolucije, kad se uspostavi komunistički sustav, bit će ovi industrialci i mi obični šljakeri, radnici, ćemo biti jednaki. Znači, ono, radnici će kontrolirati sredstva proizvodnje. Znači, ono, jako lijepo zvuči u teoriji, vidimo kako u praksi završava. Ali, ono što je činjenica, znači, kršanstvo se zapravo jako širi, zato što, ova je ovaj službena religija gubi svoju snagu zbog korupcije elita koje ju propagiraju i zbog ono, slabljenja moći carstva političke, ekonomske, vojne i sve ostale. E sad, a, u svakom slučaju ono što je činjenica da se rimsko carstvo pod nakon uvođenja službene religije kršćanstva održalo jako kratko. Znači ono je jako dugo trajalo pod rodnovjerjem i degeneriralo je tek u svojim kasnijim stadijima, kad više nije moglo držati sve te silne teritorije, kad su barbari navalili, kad su počeli ono ustanci, uh, koje kakve pobore. Vrlo je malo prošlo od Konstantina do pada rimskog carstva Do pada rimskog carstva, točno tako. Tako da, ono što je činjenica jest da taj sustav nije dugo trajao. A vidimo isto tako i komunistički sustav u Sovjetskom savezu se nije mogao nositi sa tehnološkim napretkom koji nudi kapitalizam i, i nije ni on dugo trajao. Tako da, uh, postoje stanoviti problemi koje ti sustavi koji imaju egalitarizam u, u svojoj ideji ne mogu prebroditi jednostavno postoje stanovite stvari koje, koje im jednostavno stvarnost ide protiv njih znači jednakost je možda nekom plemenita ili lijepa ideja ali u stvarnosti se pokazuje da to jednostavno ne, ne funkcionira, ne traje i onda sustavi koji dozvoljavaju određene vrste nejednakosti zbog tehnološkog razvitka zbog vojne moći zbog različitih stvari zapravo profitiraju i uspiju rušiti sustave koji su, koji su ideološki opsjednuti jednakošću kažem što je bio recimo sovjetski savez što je bio ono komunistički sovjetski savez i kršćansko rimsko savez mora li e, znači je li zato amerika toliko ekonomski i vojno nadmoćenja od ostalih, ili je tu bitan i faktor osobnog individualizma gdje je uvijek nekakav, kako bi rekao... Želja za osobnim probitkom. Želja za osobnim probitkom, vuče naprijed rekao. Ja imam želju za osobnim probitkom i društvo mi to omogućava. Onda ja stvaram bogatstvo i sebe, a posljedično i za društvo, dok točno. ovdje, ako stvaram samo za sistem, šta me briga onda? Zašto bi se trudio? Točno, apsolutno točno. I ako ti u zagrobnom životu ćeš imati sve, ako budeš samo vjerovao, a u stvarnosti ono svejedno je šta radiš jer svi su jednaki u zagrebnom životu ono zašto bi se trudio tako da ovaj kapitalistička priča gdje ono možeš sebi poboljšati stanje u životu sa svojim radom što je američko obećanje američki san to je nešto što apsolutno je ameriku učinilo moćnom i najvećom velesilom i to dokle god bude funkcioniralo to će tako i ostati ali mijenja li se amerika je li ona danas takva kakva je bila kad je na tim vrijednostima ili se promijenila? Pa čini se da je i dalje moguće pokrenuti visokotehnološke kompanije. Međutim, jako je teško ostati neovisan kao nova visokotehnološka kompanija, jer postojeći tehnološki divovi imaju jako puno načina da te novo pridošle asimiliraju u sebe. To spomenjamo naravno ono Google, Microsoft, Facebook, Netflix, Amazon, ono, ta ekipa. I oni jako puno jako puno vuku koje kakve startupe, tako da ih kupe jednostavno, uvuku ih u sebe i, i dalje autori startupa, autori novih kompanija imaju stanoviti a, osobni, o, znači osobno profitiraju zbog toga, ali zapravo nekakva nova nova konkurencija, u smislu nekih novih kompanija, se jako rijetko stvara. Znači... li to da imaš korporatizam u biti nekakav? Tako izgleda. Mislim, vidjet ćemo da li će se sa nekim promjenom tehnoloških trendova stvoriti nove kompanije koje će drastično konkurirati ovoj, ovim veli, ovi velikanima. Međutim, primjećuje se da recimo IBM koji postoji već desetljeća i desetljeća i dalje postoji i asimilirao je nekakve potencijalnu konkurenciju kroz akvizicije od više desetaka milijardi dolara i akviz, napravio akvizicijima u sebe i jednostavno ono, vlasnicima naravno da nećeš odbiti da ti neko ponudi nekoliko desetaka milijardi dolara za kompaniju, pa, ti bi ga prihvatio, ne bi rekao ovaj, svi imamo svoju cijenu. Ovaj, znaš. Svi imamo svoju cijenu, a s druge strane kad ti IBM kaže naš, patenti koje mi imamo su puno bolji nego patenti koje ti imaš a šta ako mi mojim uh, klijentima kažemo da ako kupe tebe mi ćemo im penale staviti. Znači postoji jako puno m, poluga moći koje etablirane kompanije mogu koristiti. Protiv novih kompanija i vidjet ćemo, vrijeme će pokazati hoće li nekakve dodatne nove kompanije izaći na vidjelo. Za sad je moj, na moje razočaranje, svi nekakvi you know, novi igrači su bili asimilirani. Da, a što me još zanima? E, je li, hoće li ovaj rat u Ukrajini i ova kriza dovesti do toga da Amerika bude još jača a Europa još slabija? Ja imam dojam kao da nas oni guraju izbom prema Dolječe. Apsolutno. Znači, to, taj dio geopolitički, Evropa će se još više svrstati uz Ameriku, u strahu od ruskog napada, i to, taj strah od ruskog napada će biti stalno prisutan. Rusi će, valjda, koji ne mogu osvojiti Ukrajinu, kao što vidimo, već sutra moći biti osvojiti Baltičke države, osvojiti Finsku, ne, ne znam ko je točno, je veliki Putinov plan kako će ratovati na 20 frontova. Mislim, tom tom to ono narativ i uz, u toj nekoj krizi uh, u toj nekoj ja reč strahu od eventualnog ruskog napada Amerika će ovdje imati sve veći jer će se Europa uh, praktički voljno sve više svrstati uz američke... Potčinit se u biti ovdje. se ovdje uz želji da ona američka vojska štiti uh, nas od ruske invazije je li taj rat onda za europu zapravo najveća katastrofa iz tog razloga mimo ovog humanitarnog gdje ljudi ginu u biti je zapravo a, ljudi koji su sanjali europu kao nekakav geopolitički blok su ovdje a, jako, jako puno izgubili odnosno formiranje eu vojske formiranje eu kao nezavisnog entiteta koji može odlučivati o svojoj sudbini je u ovom trenutku se čini sve manje izgledno i formiranje EU kao dovoljno jakog entiteta da bilo kome može parirati se zbog, ne, zbog ovisne energetske politike, ranije o Rusiji, danas o SAD-u, je jednostavno postalo jednostavno... Ali pa zi, je li to tragedija isto tako da e, Europska unija i Rusija su mogle biti jedna, kako bi rekao, neki model spojenih posuda? Europa ima neku tehnologiju, Rusija ima energente i druge resurse, zajednički surađujemo, prosperiramo jedni i drugi u miru i svi surađujemo i dobro nam je. E, ovdje Europa gubi, Ukrajina gubi, Rusija gubi. Dobivaju Kina i SAD. Zašto onda kvragu ratujemo? Zato što je utjecaj sd vrlo jak. Kao što vidimo, znači ono... I... Ima treba taj rat zapravo, jel? Znači, SAD-a je vrlo jak. I utjecaj SAD-a je u principu u, kroz ovaj rat se ojačao. I vidimo to kroz oružje koje se kupuje, vidimo to kroz različite promjene u, u, u načinu na koji se priča o ratu. Kroz smanjenu kritiku SAD-a, kroz smanjenu kritiku politika SAD-a u kojoj je u Europi postala se na neki način prommatiš. Ti si rusofila ako kritiziraš SAD i slično. Tako da tu, tu zapravo je uh, američki utjecaj porastao kroz ovo i njima je to jako, jako koristilo. A, kažem, ljudi koji, koji sanjaju neki suverenizam Evrope, odnosno na SAD, nažalost, mislim, ili d, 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 sad taj suverenizam se karakterizira kao proruski i jednostavno postaje neprihvatljiv. Pa ja sam se nadao da će tu biti mir i da ćemo moći lijepo surađivati i da će to, kažem, biti jedna lijepa suradnja na interes svih. Ali očito nije moglo biti ovaj. Da, a to je očito, nažalost, Nažalost, mir očito ne, nije se dogodio. Bila ona divna Fukujamina knjiga o kraju povijesti i Fukujama je rekao kao ono, liberalizam je kraj povijesti, neće više biti rato, a sve je to izratovalo, sve što se izratovalo. Čini se da je kraj povijesti završio. Tako da čak i Fukuyama je... Trajao je 30 koliko... godina samo. Mislim, <laughs> trajao je koliko je... Da, to je, to je ono. Možemo pričati kad je završio. Da, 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 da. Ali sam Fukuyama je počeo propitivati neke svoje teze tadašnje i, i činjeni se jest da, da je ovo pisanje nove povijesti. Kako će se ona odbiti, to, to nam ostaje za vidjeti, ali u svakom slučaju, ako Amerika pobijedi, a realno ima vojnu snagu da pobijedi, odnosno ako se ovo završi pobjedom proameričke strane u Ukrajini, onda će američki utjecaj porasti i postoji mogućnost raspada Ruske federacije, a ako Rusija pobjedi, onda postoji mogućnost da e, povjerenje u liberalni sustav na zapadu stanovito padne i ako ispadne da globalno ovo nije najbolji mogući sustav, jer ne može pobjediti neku zaostalu, kako ono kaže Biden, e, državu koja je samo benzinska crpka, znači, to je samo ono benzinska crpka. Da, da, da. Znači, ako ne može takav zapad pobijediti benzinsku crpku, onda o čemu govorimo? Zašto bi bio najbolji mogući sustav? Zašto nije možda kineski sustav bolji? Tako da, kako god se stvar odvila, jako puno će se toga promijeniti. Jako puno će se, jako puno će se toga odlučiti, ovisno o kraju, o konačnom ishodu ovoga rata. Znači e šta, ja mislim da je još jedna velika tragedija, što mislim da Europa gubi potpuno značaj, jer ja sam pratio ove neke samite koji su bili, samit u Samarkandu i nedavno u Astani. E, Rusi i Kinezi su tamo okupili jednu veliku antizapadnu koaliciju. To znači, ovdje nama se kroz ovaj narativ nameće da je svijet uveo sankcije Rusiji. To su potpune gluposti. Sankcije je uveo zapad. Znači, Evropska unija, Rusija, ova, SAD, Japan, Južna Koreja i još par tih vazalnih državica. Indija nije uvela sankcije, Kina nije uvela sankcije, Iran nije uvela sankcije, Latinska Amerika nije uvela sankcije, Afrika, Bliski Istok, Saudijska Arabija, Iran, niko nije uvela sankcije. Oni su tamo na tom samitu u Samarkandu skupili e, predstavnike jedno od četiri milijarde ljudi otprilike. Ljudi moji, to je vrlo ozbiljna stvar. Znači, ti ovdje ratuješ, ali s druge strane imaš diplomatski rat na geopolitičkoj razini, kao da je ostatak svijeta Uh, uvidio jedan slab trenutak zapada i da je odlučio iskoristiti priliku. Da. I da ono kao, sad ćemo vas i mi još nokautirati. Da. Za, zašto se inače... primjer Indije je baš dobar primjer za to. Gdje je Indija jako dugo vagala, hoće li se mm. svrstati na američku stranu, ali ne je odlučila ostati neutralna. A u ovom slučaju neutralno znači kupovat će rusku naftu, kupovat će ruski plin. Točno. Radi svog prosperiteta. Znači, da to je ono nekakav iz indijske perspektive suverenizam. Oni, dakle. oni to gledaju kao... To je naš interes i ću... Nećemo slušati šta nam iz engleske govore. Da. To je to. Tako da, to je nešto što, što bi bio indijski interes. Ali šta to govori onda u zapadu? Znaš li to da zapad gubi moć? Jer još je to... jedna stvar, još je jedna stvar je bitna. Uh, fiat money. I na zapadu se sve manje stvari proizvodi. Znaš sam, proizvod... da. U Evrop... Evropska unija je svoju proizvodnju škartala, poslala je u zemlji trećih svijeta, u Kinu, itd., itd. Šta Evropska unija proizvodi? I sad se nameće pitanje, imaš ekonomiju resursa, poput Ruske, znači jer Rusi imaju resurse, Kinezi imaju čvrstu proizvodnju, znači Točno. oni proizvode stvari. Točno. Šta mi proizvodimo? Tiskamo novac. Ko u tom mi, mi proizvodimo usluge i proizvodimo know-how za tu kinesku proizvodnju. E sad, u trenutku kad kinezi naprave dovoljno know-how sami, a mislim da su napravili dosta toga. Ili, ajmo reći, preuzmu know-how sami, onda u tom trenutku će nastati problem. I to je onaj, onaj mogući sukob Amerike i Kine, SAD i Kine. To je ono što je moguće. Tako da, tu, tu, tu mislim, povijest je, uh, povijest je opet postala vrlo živopisna, vrlo zanimljiva i vidjet ćemo kamo će nas od... Što bi se reklo, Davo, da živimo zanimljiva vremena, jel? E, živimo u vrlo zanimljivim vremenima. Kamo će nas ovdje od a daj mi reci koliko utjecaja na ova zbivanje na zapadu ima svjetski ekonomski forum je li taj forum ono babaroga nekakvih teoretičara urote koji tamo vide kao taj sad taj neki stari dripac okuplja oko sebe neke misli oce ovo ono pa oni tamo nešto mađijaju ali na kraju vidimo da se njihove ideje implementiraju u stvarnosti jesu li oni beznačajni ili su značajni jer kao, to su neki starci jednom rogom u mm -hmm. grobu, koga briga, ali drugi, jedan dan je u Davosu, drugi dan je u medijima, treći dan, što... evo ti kukaca u Kauflandu. Mm, točno. Ono što je činjenica se je da tamo se zaista nalaze neki od utjecajnih ljudi. Ali ima jako puno drugih mitinga o kojima se ne priča gdje se utjecajni ljudi međusobno su sreću. Partnerstava kompanija mm -hmm. gdje se dogovaraju ekonomske politike, dogovora kompanija i država. Koji, o kojima se ne priča toliko. Znači, ovo nešto je nešto medijski vidljivo i što je onako jako lijepo teoretičarima za reći ovo je to. Da, jer se oni stvarno okupe i pričaju javno. Oni tome. stvarno okupe i javno pričaju i to je to. I onda teoretičari znaje vole pojednostaviti stvari i reći to je to. E sad, činjenica se je da postoje jako puno drugih lokalnih mitinga, gdje se neke politike dogovaraju i čini se da postoji jako puno drugih različitih interesa koji opet guraju svoju, svoju priču. E sad, ovaj jedan koji je medijski eksponiran, ko što je bio i G20 summit, ko što je bio i, i ono, mislim, znači, to se jednostavno ono, različiti mitinzi koji su, prije G7 summit, jel? Da, da, da. Znači, to su različiti mitingi koji su medijski eksponirani. Međutim, čak i kad bi se taj miting ukinuo, postoji jako puno ljudi kojima takve ekonomske politike pašu, i koji imaju dovoljno moći da ih provode. Tako da tu se ne bi ništa značajno puno promijenilo, jer se puno stvari odlučuje prije ekonomskog forma, ovo je samo neka meeting koji, u kojem ti ljudi isti se susretnu i oni mogu dogovoriti neke stvari, ali i bez toga oni se mogu telefonski nazvati kako god žele, mislim, ti ljudi se poznaju, to nije, to nije ono meeting ljudi koji su ono, jedni drugima anonimusi. Pa su se to onda našli, pa tamo Pa eto, nešto. tamo su se prvi put upoznali. Mislim, nisu. To su ljudi koji su vrlo utjecajni, oni znaju jedni za druge i dobiju prilike da se upoznaju. Da. I nagradno pitanje, tko vlada svijetom? Uh, to, to, je, to, je, to, je, to je vrlo, vrlo dobro pitanje. U svakom slučaju, odgovor će uvijelika ovisiti o ishodu sukoba, da li će svijet da će sukob završiti na ovaj ili onaj način i kako će ko, točno koji, koji će biti mirovni sporazum na kraju ja vjerujem da na ako pričamo recimo svijetmu u onom lokalnom nekom smislu zapadom ja recimo. mislim da je zapadni sustav izrazito kompleksan i da postoji tu jako puno različitih interesa ideoloških kapitalističkih političkih znači partikularnih političkih interesa koji se onda sinergijski Uh, slože i kažu dobro, to paše svima nama i idemo s tim politikama. I tu onda neki ljudi brode malo bolje, neki ljudi brode malo lošije i onda radnici ili ljudi koji su smatruju sebe običnim ljudima izgledaju, ko, imaju dojam da ono, njihovi interesi brode puno lošije i, i ljute se na, na, takav sustav. I ono, možemo li reći da ispravom se ljute i da onda smatraju se isključeni iz procesa? Znači oni tako to percipiraju da imaju pravo na tu svoju percepciju. Ono što je činjenica jest da ovaj sustav je toliko mehaniziran, toliko uh, na, u procesu automatizacije, da govoriti da bilo koji ljudi ili, ili bilo koji uh, bilo koji entiteti koji su ono, ajmo reći, grupe ili nešto, vladaju je jako teško jer sustav toliko dobro uh, ekipira nove članove da recimo ono, umirovljenje bilo kojeg broja ljudi iz tog sustava bi samo diglo ove sa nižih razina na više razine i ne bi se ništa značajno promijenilo. Tako da sustav je jako dobar u svojoj obnovi kao... Je kao neki Borg čovječe ono. A mislim, ono, uvijek koji realiziramo komunističku partiju zbog reglutacije kadrova, ali ovaj sustav se zapravo jako dobro regrutira nove kadrove, jer ljudi vide da u političkoj klasi se jako dobro živi, da se jako lijepo, jako lijep stil života koji ti ljudi imaju, i žele biti dio te priče. Znači, žele biti ili u kompanijama onih koji upravljaju, ili u politici oni koji upravljaju, i to im se jako sviđa. Tako da, u, u, zapravo, šta je na vlasti, tko je na vlasti, možda bolje pitati što je na vlasti. Što je na vlasti? Što je na vlasti je naprosto sustav koji je uspostavljen, pa ono kažeš komunistička partija, tako možeš reći je je jedan liberalna demokracija, a ta liberalna demokracija ima svoju konkretnu realizaciju koja je ovo što vidimo danas. I ona, jako dobro kažem, regrutira svoje ljude, ti možeš umiroviti u bilo kojem trenutku 10.000 ljudi i neće se puno sustav promijeniti, jer će samo smjena generacija se dogoditi nešto ranije nego što bi, što bi trebala. Jer jako puno ljudi želi baš da sustav ostane ovakav, jer ih od uh, malih nogu ili od nekog, ajmo reći, akademskog doba, treniraju da će oni biti ti koji će voditi dalje. Mislim, vidiš takve ljude svud oko nas, vidiš u krajnjoj liniji u nekim strankama u Hrvatskoj ljude koji su budući kadrovi i naprosto je jako puno ljudi u interesu da stvari ostanu od prilike kakve jesu ili se ne promijene značajno. Tako da, ja bih rekao da ovaj sustav zapravo dokle god bude imao ljudi koji su voljni ga podržavati će sebe obnavljati i, i ono, ono što se zapravo bojim je da u jednom trenutku će postati toliko automatiziran da će ga umjetna inteligencija moći preuzeti i obnavljati i da, mu, da ljudi neće više trebati. I onda će Je realna moži... opasnost? Ja mislim da je. Znači, ne u smislu da će umjetna inteligencija počet poluditi pa će onda terminatori pobiti ljude. To je, to je, malo ono, po meni, po meni jako distopična priča. Po meni je puno realističnije to da ćeš dobiti ovaj sustav onako usavršen, Represiju malo usavršeniju, putem robota koji će to raditi umjesto ljudi. Znači, umjetna inteligencija koja će odlučivati, umjetna inteligencija koja će provoditi, represija umjetna inteligencija koja će ratovat. Znači, ono, represija koja će biti automatizirana, gdje umjesto ono da imaš policajca kojim možeš reći ajde nemojte plaća mi još nije stigla, što budimo realni više ne pali. Ali ono, umjesto um, situacije da te ne nadgleda sustav baš stalno kad nešto, nešto zezneš, nešto onako, slučajno si išao pet preko, u nekom dijelu gdje je dozvoljeno 40, išao si 45, pa te nema kamere u tom dijelu, ne odgledate stalno, da će umjetna inteligencija toliko učiniti stvari efikasna da ćemo imati ono nadzor, a nadzor neće provoditi ljudi, pa neće se moći dogovoriti s njima, nego će jednostavno to biti savršeno provedeno i imat ćeš ono tehnološku distopiju. To je nekako po meni smjer u kojem idemo. A šta je, gdje je tu onda naša budućnost, nas, takozvanih običnih ljudi radničke klase sa Balkana. Meni se čini da je ono, to će samo doći sporije ovdje i pitanje je ono, vremena kad će biti ono, ujednačeno sa Zapadom, samo ono, 20 godina poslije, 10 godina poslije, 5 godina poslije i u datom trenutku kad je ujednačeno sa Zapadom, bit će jedna te ista represija koju će provoditi jedno te isti strojevi koje ćemo kupovati ko što ih kupujemo i sada sa Zapada. Tako da mi se čini da je realistični scenarij automatizacija sustava nego bilo koji drugi. Dobro. Dobro, evo, s ovim ćemo završiti ovaj podcast. Ovaj. Evo, Vedrane, hvala ti, da zapravo doktore Miletiću, ovaj. hvala ti što si bio gost na pozivu. ovaj. Vama, cijeni gledatelji, stisnite like, subscribe se na naš kanal i vidimo se u sljedećoj epizodi podcasta Sextant.